Kažu da je mjesto pročelnice Gradskog ureda za kulturu dobila zahvaljujući političkoj trgovini. Bandić neovisnima za hrvatsku fotelju, oni njemu podršku za plan gospodarenja otpadom i povlačenje točke oko privatizacije Dinama. U dva mandata bila je intendantica Zagrebačkog HNK, pomoćnica bivšeg ministra kulture Zlatka Hasanbegovića. Ana Lederer, naša gošća u intervju tjedna. Gospođo Lederer, dobar dan i dobrodošli u Točku na tjednu. Dobar dan, hvala što ste me pozvali u vašu emisiju. Prije 9 dana preuzeli ste Gradski ured za kulturu. Koliko će vam trebati sada da pohvatate konca? Što ste zatekli zapravo u uredu? Što vam je ostavio prethodnik? Moram reći da ne želim govoriti loše o prethodniku. Moram reći da je tek 1.1. nakon usvajanja proračuna Gradski ured za kulturu zapravo postao samostalan i vede pročelnik gospodin Tedi Lušetić svakako nije imao zahvalnu poziciju. Čekao je zapravo 5 mjeseci. Tko će preuzeti u pravom smislu riječi ured kao pročelnik? Dakle, natječaj je gotov i ostavljeno mi je to što jest. Naime, nakon odvajanja ureda i nakon osamostaljenja ureda za kulturu, svakako potrebno je u stvari na neki način konstituirati, organizirati posao od početka. To je sada samostalni ured, treba će mi neko vrijeme, ali imam dosta veliko organizacijsko iskustvo, kvalitetnih ljudi koji godinama poznaju sustav i mislim da će to ići brže, ali računajte, par mjeseci mi treba svakako. To je taman ovih 3 mjeseca, koliko je probni rad. To je ovako zanimljivo bilo u ovom javnom natječaju da ste vi zapravo, ne samo vi, ali zapravo kad inače natječaj je za pročelnika ili pročelnicu u pitanju, da ima 3 mjeseca probnog rada. Ja sam na probnom radu, dakako, dobro ste informirani, dobro poznajete zakon. Ja sam naravno bila i na testiranju i na intervju. Dakle, to su procedure, ja sam legalist i smatram da bez obzira koliko iskustvo imaš i kakvu god imao radnu biografiju, moraš proći naprosto određene procedure. Dobro, to su procedure, ali smatrate li vi da su zapravo ti javni natječaji suvišni, odnosno da su na neki način, osim vas, to je bila i gospođa Runjić-Vuković, ali još dvije osobe koje su se kandidirale za pročelničko mjesto. Međutim, ovdje je vrlo jasno da je ovdje riječ o jednom političkom dogovoru. Dakle, ima li smisla da se netko ko nije u nekoj stranci, nema stranačku iskaznicu, uopće javlja na takve natječaje kad je to unaprijed zapravo sve određeno? Što mislite o takvoj vrsti javnih natječaja? Je li to nešto pro forme radi? Znamo da se dugo u javnosti zapravo spekuliralo o tome da upravo vaša stranku očekuje jedno mjesto, pa se čak i povezuje to s tim razdvajanjem ureda. Znamo da je to prije bio ured koji je obuhvaćao i kulturu, obrazovanje, sport i mlade, da se to razdvojilo na 3 ureda kako bi se upravo namirili svi ti zahtjevi, imamo to tako reći, koalicijskih partnera. Postavili ste nekoliko pitanja u jednom i dali nekoliko odgovora. Dakle, idemo redom. Ured za kulturu, kao što znate, po mišljenju struke i zapravo po mišljenju ljudi koji rade u kulturi, dakle, trebao je biti već davno odvojen od velikog ureda za obrazovanje, od sporta i mladih. Dakle, to se naprosto u novom sazivu u skupštini dogodilo na samom početku. Idemo tako to reći, sad je to zaista nešto što se trebalo napraviti puno prije. Dakle, nema veze sa, ako mene pitate, s političkom trgovinom, postoje li nekakve pozadine, za mene to nije bitno, bitno je da se napokon to razdvojilo. Što se tiče samih natječaja, pa ja sam uvijek za to da natječaji budu javni, ima se na njih pravo javiti bilo tko. Za određene pozicije u imenovanjima smatram da možda ti natječaji nisu potrebni i da recimo Vlada Republike Hrvatske neke određene pozicije ima pravo imenovati bez natječaja, koji možda i jesu, idemo to tako reći, neka vrsta demokratskih farsi. Ali ovo je jasno definirano zakonom i mi se procedure moramo držati. Računajte i na to da se ima pravo svatko javiti na taj natječaj. Konkretno, 2 gospođe koje su se javile na taj natječaj naprosto nisu prošle test, te se odnosi na poznavanje zakona. Prema tome, to je određena vrsta selekcije. Dobro, vi kažete poznate zakone, međutim, vaše imenovanje ipak je u nekim zakonskim rokovima nije bilo ispoštovano, nekih 9 dana kasnije od te same, ako ćemo biti baš
robovati toj proceduri. Dakle, postavljala ali, se pitanje... Ali nisam ja, oprostite, što vas prekidam, jer previše dajete i pitanja i odgovora, pitate mene. Dakle, zakon je takav kakav jest, postoji stručna služba gradonačelnika, ta stručna služba se brine o rokovima, pa nije na meni da se ja brinem o rokovima. Koliko je meni poznato i koliko je stručna služba odgovorila na jedan takav upit, sve je sasvim zakonito i nema nikakvih razloga da se pravi od toga nešto što to nije. Pa, mislim, jednostavno zakonski nema ni kazne za prekoračenje roka. Dakle, postoje različita tumačenja sad upravnih pravnika, je li gradonačelnik mogao vas onda imenovati, kažem, s obzirom na da je malo, kažem, procedura kasnila, ali dobro. Vratimo se na ovu političku trgovinu, vi kažete da je nemate. Međutim, vrlo znakovito ono što se događalo u Gradskoj skupštini. Dakle, Neovisni za Hrvatsku, između ostalog, dali su jedan prijedlog zaključka vezan uz privatizaciju Dinama, što je sada velika tema i u Gradskoj skupštini. Vi ste na neki način stavili tu točku i dobili potporu oporbe. Međutim, događa se politički preokret, vi povlačite taj prijedlog zaključka i dakle, vaše imenovanje je nastupilo na snagu. Kako možete zapravo ne reći da tu nije bilo riječi o nekom političkom dogovoru, a kažem, možemo ga nazvati političkom trgovinom? Pa idemo redom, idemo sad redom činjenica. Dakle, taj prijedlog protiv privatizacije Dinama je upravo naš prijedlog, dakle prijedlog NHR-a. Dobro, zašto ste ga povukli? Taj prijedlog, povukli smo ga zbog toga što nismo željeli ići u bilo kakvu kombinaciju sa SDP-om, koji se također odjednom pojavio, dakle u zadnji tren sa svojim prijedlogom. Mi smo to povukli i mi ćemo naravno za iduću sjednicu ponovno to predložiti, naravno u dogovoru s našim partnerima iz pozicije. To je samo pitanje procedure, a mi u toj proceduri zapravo nismo željeli biti u bilo kakvoj kombinaciji s oporbom. To je naime naš Dobro, ali, prijedlog. Ali ako je vaš osnovni primarni cilj, a sada da ne spominjemo da gospodin Zlatko Hasanbegović ima tu jednu prošlost bivšeg Bad Blue Boya, da je dakle bio navijač Dinama, Dinamo kao svetinja, znamo kakvi su odnosi cijelove relacije u tom nogometnom svijetu i između gospodina gradonačelnika, gospodina Mamića, ne ulazimo u tu priču. Međutim, činjenica, kažem, da je interes i stav Neovisnih za Hrvatsku bio da ne želi privatizaciju pa Dinama. Pa ne želimo ni dalje privatizaciju Dinama. Ja ne znam u čemu je vama problem. U povlačenju ćemo... tog prijedloga, zato što ste rekli da evo, mi nećemo sa SDP-om. Pa nećemo sa SDP-om, da, to je vrlo jednostavno i dogovorili smo se s našim pozicijskim partnerima da artikuliramo nešto što će ići, dakle, kao naš zajednički prijedlog. Ali vi znate koji je stav gradonačelnika oko privatizacije Dinama? Ja uopće se ne bavim Dinamom. Ja sam mislila da sam ja pozvana zbog kulture. Ali vi ste članica i Neovisni za Hrvatsku. Da, ali ja nisam došla na razgovor. Ja nisam došla na razgovor oko Dinama. Ja o tomu sa gradonačelnikom osobno nisam razgovarala, a vi morate znati da u našoj stranci od nas pet, dvoje su zaista aktivni Bad Blue Boysi i tim područjem se oni bave. Tim prema više, tome... kažem začudno, ali ne možete se lišiti političke funkcije i ja branite stavove stranke. Ali jeste članica Neovisni za Hrvatsku? I branim stavove stranke i vrlo jasno sam vam opisala proceduru koju sam već više puta u javnosti isto tako opisala. Evo, dobro, to nije dakle, vama nije poznata sporno. Informacija, ali gospodin Bandić je upravo u ovom studiju, upravo u ovoj emisiji rekao da podržava privatizaciju Dinama. Kako ćete se vi sada, vi ste se sada rekli da ćete se pozvati na to da ćete se pokušati dogovoriti sa svojim partnerima, kako će se riješiti cijela situacija. Absolut. I sa prijedlogom tog vašeg zaključka. Kako vi morate se znati da ja kao prvo formalno više onog dana kad sam postala pročelnica nisam više u Gradskoj skupštini i moje mjesto zastupnice je u mirovanju. Dakle, moji kolege iz moje stranke razgovaraju Dobro, o tom jučer. Problemu. Nije to tema koja se pojavila isto prije dva nije dana. Tema koja se pojavila, ali ja sam vam rekla načelno što je naš dogovor. Naravno, ne izbjegavam uopće politička pitanja, da pače. Dobro, dakle, vi ćete kao stranka inzistirati i boriti se protiv privatizacije da, Dinama. Da, apsolutno. Ovo što se tiče vašeg samog imenovanja, sjećamo se zapravo prije nekoliko mjeseci, ima više, možda je zapravo pola godine, gospodin Zlatko Hasanbegović je ušao u kazališno vijeće Hrvatskog narodnog kazališta. To je tada izazvalo dosta bure u javnosti. Pisala su se neka pisma, djela članova ansambla drame HNK koji je išao i prema gradonačelniku i prema Gradskoj skupštini. Vaše imenovanje je prošlo nekako smanje te žuči, problematiziranja, više šutke. Zbog čega mislite, zašto su tako
kolege koje rade u kulturi, kulturni djelatnici kazalištima na neki način prešutno prešli preko vašeg imenovanja? Pa možda zbog toga što ja ipak 28 godina radim kao doktor znanosti teatrologije, kao zbog toga što sam vezana uz teatar i zbog toga što sam 8 godina vodila kazalište. Prema tomu, mene jako dobro poznaju svi članovi dramskog ansambla HNK i svi zapravo ostali djelatnici u kazališnom sektoru. Prema tomu, ne vidim razloga, budući da me poznaju kao osobu i kao osobu koja je kompetentna za područje kazališta, ne vidim razloga zbog čega bi se tomu, usprkos mnogih različitih mišljenja, tomu protivili. Dobro, tako da ne vidim u tomu nikakav specijalni. Dobro, ali nedavno problem. Ste zapravo u jednom intervju isto na HRT-u rekli da ste vi na njihovom mjestu, da se vi isto ne bi usudili komentirati. Nisam rekla da se ne bi usudila, ja ih potpuno razumijem zbog čega bi išta komentirali. Zašto? I zbog čega bi se stavljali u kontekst bilo kakvog političkog zapravo aure cijelog imenovanja. Ne razumijem zašto bi morali davati izjave. Dakle, ja sam se sa svim ravnateljima kazališta gradskih već čula, ja sam otvorena za suradnju, imamo neke sastanke i dogovore, ja ne vidim u tomu nikakav problem. Naime, ja sam izvorna osoba iz kazališnog miljeja. Jasno. Dakle, samo da razjasnimo, neće biti tu nikakve odmazde, odmazde straha. Odmazde nad kim? O kojem strahu i odmazdi vi govorite? Ja sam vodila 8 godina to kazalište. Poznata sam u kazališnom miljeju jer sam naprosto dio njega. Nikada nisam radila nikakvu odmazdu u bilo kom profesionalnom, a kamoli sada političkom smislu. To nije pozicija za odmazdu, to je pozicija za suradnju i pozicija zapravo odgovornosti za kazališne i sve ostale ustanove i za uopće funkcioniranje kulture. Dobro, kakvu suradnju onda očekujete? Dakle, koje će biti neki vaši prvi potezi i kako gledate zapravo uopće na funkcioniranju ureda? Sami ste sada rekli, i to je novost, da je to sad samostalni ured. Vi ste zapravo poslije ministrice kulture druga najmoćnija osoba kada gledamo taj kulturni svijet. Dakle, sa budžetom raspolažete od 600 milijuna kuna. Dakle, kako očekujete da će se odvijati ta suradnja? Ja očekujem jako dobru suradnju. Ja moram reći da su upravo u gradskim kazalištima nedavno, evo, prošla gotovo sva imenovanja. Dakle, neki su ravnatelji. Novi ravnatelji, kao ravnatelj Gavele, gospodin Ferenčina, koji preuzima kazalište 15. listopada. Neki su ravnatelji već u drugom mandatu. Jedino, evo, očekujemo da će jedina koja se javila na natječaj ZKM-a, gospođa Abramović, također biti potvrđena u skupštini. Dakle, svi ravnatelji koji vode gradska kazališta su moji kolege koji su, kažem, većinom započeli svoje nove mandate i očekujem zaista sa njima dobru suradnju. Već smo se čuli, u punim intenzitetom krećemo na jesen. Kao što znate, kraj kazališne sezone, doduše pripremaju se programi, odnosno oni su već definirani. Ja ne vidim tu nikakvih problema. S kazalištem najmanje možda. Dobro, ali kako ste vi recimo sami zadovoljni tim kadroviranjem kada su u pitanju pojedina kazališta? Ja sam zaista zadovoljna svim odabirima, zaista. Mislim da su to ljudi koji su kompetentni, koji su dobro vodili kazališta i mislim, vjerujem da će evo i novi ravnatelj Gavele konkretno biti zaista dobar ravnatelj. Ansambl ga je dočekao s velikim odobravanjem i vjerujem da neće biti nikakvih problema. Kako ste vi zapravo zadovoljni izdvajanjem za kulturu? Već sam sad spomenuli ovaj podatak o 600 milijuna kuna. Mislite da je to dostatno za sve potrebe grada? Za kazališta, za mislim muzeje? Da nije, mislim da nije, apsolutno nije. Znate i sami da budžet za kulturu i na državi i u gradu pada. Tijekom posljednjih godina mi nešto imamo... Nešto je bio povećan, ipak, oprostite, što se tiče proračuna za ovu godinu. Je, nešto je bitan, ali što se tiče, ako mene pitate što se tiče države, manje je važno to što je povećana, veći je problem taj što se apsolutno nije dogodila nijedna zakonska i bilo koja druga promjena. Ali ostavimo to po strani, vratimo se na grad. Dakle, grad, odnosno Gradski ured za kulturu, upravlja velikim, velikim kulturnim ustanovama. Upravo posljednjih godina, evo u tom nekom padu, zapravo malom padu budžeta, a
globalno rečeno taj budžet je još uvijek veći od gradskog, odnosno jako velik u odnosu na budžet države. Dakle, u tom slobodnom padu možda je najviše stradalo investiranje, istradali su programi, dakle tu se zaista štedilo, a zapravo se ovaj jedan pogon održavanja ustanova i velikih tih infrastruktura u stvari nije lišavano. Hoćete li to mijenjati? Dakle, ono što je činjenica da je ovih posljednjih 5 godina da za upravo programe kazališta smanjen je budžet za 33%, to zaista nije malo. Hoćete li mijenjati to? Vi morate znati, ova godina je definirana. Ja sam upala zapravo u jednom nezgodnom trenutku, doslovno bez prave pripreme i bez mogućnosti da odmah provedem bilo kakvu novu strategiju. Međutim, je činjenica da ćemo sasvim sigurno raditi već na tim pomacima i promjenama koji se mogu očekivati iduće godine. Znači, mislim, tražit ćete veći novac? Svakako ću pokušati se izboriti za veći novac, svakako ću se potruditi da, evo, uvjerim i gradonačelnika, time i sve druge mehanizme. Zato ono što je meni jako važno, a to je povezivanje sa međunarodnom i međugradskom i za međunarodnu i međugradsku suradnju, i također mi je važan zapravo taj odnos kulture i gospodarstva, i već sam načelno s pročelnicom gospođom Jozić razgovarala zapravo o tomu kako uopće do sada nije bila pokrenuta na pravi način ta suradnja kulture i gospodarstva. Govorimo... Kako vi mislite, što imate neke ideje kako bi se zapravo trebala pojačati ta suradnja? Imam ideje i sasvim sigurno na jesen ću s tim idejama izaći van, jer sad sam zapravo ušla tek u mrežu i hvatam te konce. Dobro, ali kad ste se javljali na natječaj, vjerojatno ste imali nekakvu ideju kako biste poboljšali rad ne samo ureda, nego zapravo kulturu u gradu učinili i profitabilnijom, i bolje plaćenom, i vidljivijom. Pa sasvim sigurno se ne bi javila na natječaj da nisam imala te ideje, međutim tek na jesen ću zapravo s njima krenuti van. Pa evo, možete moram malo reći, otkriti nešto u nekom smjeru? Kažete to povezivanje sa gospodarstvom? Gledajte, dok je sada definirano tako kako je, a to je zapravo do kraja godine, ja ne mogu izlaziti s novim koncepcijama. Ono što je jako bitno, a to sam već najavila, da ću raditi na novoj kulturnoj strategiji, jer postojeća koja je donesena 2015. godine zaista nije zaživjela, nažalost nije zaživjela, ništa se po njoj nije radilo, i smatram da prije bilo kakvog izlaska van s bilo kojom novom strategijom treba zapravo osmisliti to i staviti na papir i osmisliti to kao novu kulturnu strategiju. Gledajte, već imamo novu vladu i vi, kao što znate, ne postoji nikakva na državnoj razini nikakva strategija kulturna. Nije objavljena, nije definirana, ne događa se ništa. Pa evo, dopustite mi koji mjesec da izađem van sa nekakvim prvim konkretnim potezima. Dali ste zapravo već odmah kritiku i aktualnosti ministrici, vratit ćemo se nešto kasnije zapravo i na njen mandat. Malo prije ste rekli zapravo ta kulturna strategija. Znamo da se ona donosila kada je Zagreb zapravo imao namjeru kandidirati se za Europsku prijestolnicu kulture 2020. Jeste pročitali tu strategiju? Ja tu strategiju sam znala u nekoliko verzija već onda kad se radilo na njoj. Čitala sam tada sve strategije koje su donijeli gradovi. Jako ih dobro poznajem. Prema tome, meni ta strategija nije ništa novo. U nekoliko navrata sam je i kasnije po njenom objavljivanju čitala. Dakle, upoznata sam. Složite li se s kritikama da je sklepana zapravo, kažem, za sasvim druge potrebe, i ovo što ste sami spomenuli je očito da je ona toliko loše napisana, nije realizirana. Dakle, nekad je nije samo problem nešto dobro napisati, nego to provesti u djelo. Ovdje je problem čak i onome što je napisano. Pa gledajte, ona ima dobro složene analize stanja. Naravno, stanje se u međuvremenu promijenilo, ali načelno nju treba uzeti u obzir kada govorimo o analizi stanja funkcioniranja kulture grada Zagreba. Što se tiče pak same strategije, odnosno same idejnosti i koncepcije, ne bih rekla da je to kvalitetno napravljen dokument. Međutim, idemo se toga sada ostaviti, idemo napraviti jednu novu strategiju kulture, jer ona jest, zaista imate pravo, ciljano rađena za natječaj za Europsku prijestolnicu kulture, koju Zagreb, evo, nije dobio, ali dobila je Rijeka, i mislim, onaj grad koji to dobije doista ima šansu afirmirati se. Meni je bilo žao da to nije moj grad, ali to je tako kako je. Evo, bit će prilike možda u dogodne budućnosti. Kažete, radit ćete novu strategiju. S kime mislite raditi? Zapravo, koga mislite izabrati kao svoje najbliže suradnike i u uredu? U kom smjeru će zapravo ići ta nekako
politika kulture u gradu Zagrebu? U uredu nedostaje mnogo mjesta. Možete li vjerovati da mi u uredu ovog trenutka recimo nemamo pravnicu? Dakle, Gradski ured za kulture nema pravnice. Hoće objaviti natječaj za pravnicu, natječaj za zamjenika ili zamjenicu. Dopustite mi da prođu natječajne procedure pa ćemo onda govoriti o tomu. Dakle, postoji inače plan prijema u službu koji radi grad Zagreb. Dakle, postoji određeni broj radnih mjesta koji će se morati u uredu zapravo dodati i ojačati kako bi ured mogao početi samostalno funkcionirati. Evo. Dobro, ali sami ste rekli zapravo da je ured nedavno osnovan, da onda nije ni čudo što nema ovih kadrova koje vi sada spominjete. Dakle, ovaj ćete očito prvi dio posvetiti, uvjetno rečeno, tehničkim stvarima, dakle popunjavanju ali to popunjavanje znači određeno kadroviranje. Dakle, što će vam biti važno, kakve suradnike priželjkujete, što će vam biti važno pri odabiru, što biste htjeli, na koje ljude da budu u tom uredu s vama da rade na ovom važnom pitanju, a to je fleksibilne, pouzdane, organizirane, otvorene za suradnju, to su ljudi s kojima računam surađivati, ali moram reći da u uredu za kulturu postoje ljudi s kojima dobro surađujem i s kojima sam surađivala i prije, jer kao što znate, 8 godina kad sam vodila HNK, 49% grad Zagreb je suvlasnik, 51% država. Dakle, ja zapravo poznajem ljude koji su radili u sektoru kulture u gradu i imam se na što osloniti, to moram reći. To ne bi bilo korektno reći da je taj ured evo započeo svoj život prekjučer i da su u njemu zaposleni ljudi koji zaista nisu kompetentni. To nije točno. Imam dio suradnika, jezgru suradnika na koju se mogu osloniti. Ali za provedbu bilo kakve vlastite ideje vi morate imati i svoje suradnike. Ja pretpostavljam da ćemo te natječaje objaviti uskoro i evo barem dva suradnika ću dobiti svoje, nadam se. Kada ste spominjali strategiju, kad je možemo onda očekivati? Kada ćete se... Kad bude gotova, ja ću svakako ju javno obznaniti. Pa ne, jasno mi je to, ali... Koliko mi mjeseci treba za nju, ali neki nacrt ideja... Je li vam to nešto od prioriteta, recimo donošenje nove kulturne strategije za... Sigurno da mi je to jedan od prioriteta i vratimo se sada na Ministarstvo kulture. Dakle, dobro poznajem situaciju, budući da sam 5 mjeseci bila zamjenica ministra kulture, bivšeg u bivšoj vladi. Također moram reći da dobro poznajem gospođu dr. Ninu Obuljen-Koržinek. Ona je bila, kad je bila državna tajnica u Ministarstvu kulture, ona je bila inače i članica vijeća, kazališnog vijeća HNK. Dakle, mi se poznajemo iz tih dana. Ja sam, moram priznati, više očekivala u njezinom, evo sada već gotovo, moglo bi se reći, na jesen dvugodišnjem mandatu. Dakle, do polovice mandata moje mišljenje da nije napravljeno mnogo, nije donešena nova kulturna strategija, ne vidim neku novu zapravo zakonodavnu vertikalu. Dobro, pa evo neki dan je na vladi su bila donijeta 4 zakona koja su iz područja kulture, a između ostalog gospođa Koržinek iz ESA najavila je promjenu zakonodavnu u smislu poboljšanja statusa djelatnika u kulturi. Dakle, nije da se baš ništa ne radi ili da se radi jako malo. Što mislite o tim predloženim zakonima? Zakoni su već bili u vrijeme, dakle, vlade u kojoj sam ja kratko radila. Dakle, već su ti zakoni tada bili u kvartarnom planu donošenja, djelomice i zbog usklađivanja s Evropskom unijom. Po mom mišljenju je previše vremena prošlo za nešto što se moglo odraditi kvalitetno i puno prije, budući da su na zakonima, dakle o zakonima o muzejima, na zakonu o muzejima radili kolege iz struke i još u vrijeme kad sam ja bila, pokrenula sam dakle odmah tu radnu skupinu struke koja treba raditi na tom zakonu. Po meni je to presporo i suština zapravo cijele zakonodavne vertikale ne odnosi se samo na dobro donešen zakon o određenom području, dakle o muzejima, o kazalištima i tako dalje, nego se mora zapravo promijeniti cijeli taj odnos između lex specialisa i lex generalisa, ali to bi zahtijevalo sada pola sata mog objašnjenja. Dakle, moram reći da su različite su zapravo pozicije osoba koje odlučuju o zakonodavnim, novim zakonodavnim momentima ukoliko ste bili u određenoj kulturnoj produkciji i praksi i ukoliko niste bili. Ja sam ipak radila sa zakonima i ja poznajem itekako dobro zakone iz prakse i znam koji su problemi u provođenju zapravo tih zakona u praksi i nisam sigurna da će ovo funkcionirati na način na koji
je to mišljeno. Postoje neki zapravo animoziteti na relaciji i vas i gospođe Obuljen, pa i bivšeg ministra kulture Zlatka Hasanbegovića, koji je relativno isto prije pola godine u jednoj saborskoj raspravi rekao i zamjerio da je zapravo trenutno vodstvo zagrebačkog HNK, kako je rekao, da je pretvoren u stožer pseudo-ljevičarskog para kazališnog aktivizma. Slažete li se vi s tim? Slažem se, da. Slažem se s njim. Kako onda mislite ovoga surađivati sa gospođom Vrgoć, ako je ona HNK pretvorila u taj stožer? A zbog čega vi mislite da se ne može razgovarati? Zbog čega mi ne bismo, budući da smo na istom poslu i radimo u istom sektoru, zbog čega mi ne bismo razgovarali? Pa čak ne mislim da ne biste razgovarali, nego kako pronaći zajednički jezik u smislu, recimo, tako važne ustanove kao što je HNK, ako postoje takvi animoziteti, postoje takve ocjene, dakle, taj neki rat koji traje već prilično godina između vas i gospođe Vrgoć. Između mene i gospođe Vrgoć ne traje rad godinama. Pa mislim, ono, sudeći po intervjuima ne. Koji ste i vi ja davali. Ja imam kritičko, morate mi dozvoliti da imam kritičko mišljenje o programu i da imam kritičko mišljenje o načinu na koji ona vodi HNK, ali ona je dobila drugi mandat i mi smo zapravo u situaciji da moramo surađivati i da moramo razgovarati. Malo prije ste rekli da ste zadovoljni zapravo sa svim ravnateljima koji su postavljeni, da. Pa onda sam podrazumijevala da ste zadovoljni sa gospođom Vrgoć. Sad kažete da... Ali mi nismo ni u kakvom, to je potpuno krivo razmišljanje. Gledajte, gospođa Vrgoć je dobila mandat, ja sam bila kao zamjenica ministra potpuno prirodno u kazališnom vijeću. To se gospođi Vrgoć i gospodinu Buljanu nije sviđalo. Meni je uvijek bilo, kad sam bila na čelu HNK, potpuno svejedno tko mi je u kazališnom vijeću, jer osobe koje su imenovane od strane države i grada u kazališnom vijeću su osobe koje su zapravo politički tamo postavljene, nemojmo se zavaravati. Prema tomu, takva je bila i situacija kad su u mom vijeću bili gospođa Nina Obuljen Koržine, kao što sam rekla i gospodin Duško Ljuština. Takvo je imenovanje bilo kad sam ja bila imenovana od ministra kao zamjenica i tako je isto imenovanje. Dakle, bilo nedavno gospodina Hasanbegovića, koji morate ipak reći da kao netko koji je bio ministar kulture potpuno prirodno može biti u nekom vijeću. Bio je vrlo kratko ministar kulture. Vi ste sad spomenuli ovoga gospodina Ljuštinu. On je bio dugogodišnji ravnatelj, jedan od najdugovječnijih Kerempuha. Dakle, ima za sebe bogato kazališno iskustvo. Ne može se baš vući možda paralela između konkretno pa gospodina Ljuština i gospodina Hasanbegovića, koji je ipak povjesničar, čini mi se, po struci. Ali vi mislite da povjesničar pripada komu? Kojim inače? Ne mislim, ali kada vi ste povukli tu paralelu, rekli ste da je riječ o političkim imenovanjima. Apsolutno, da. Jasno da jesu uvijek političke imenovanja, ali bilo bi onda dobro da se, recimo, i prima takvim odabirima ipak izabiru ljudi koji imaju dotice s kazalištem, koji imaju to iskustvo iza sebe. A kako vi možete reći da gospodin Hasanbegović nema dotice kazalište? Ili vi imate možda nekakav GPS kojim vi pratite to koliko on prati hrvatsku kulturu? Pa on jako dobro prati kulturu. Pa nije odlazak u kazalište vezan samo uz premijeru. Pa nisi, ako si vezan uz društvenu nomenklaturu i ako si na protokolu, dobivaš karte za premijeru. Ali sam gospodin Hasanbegović izbjegao ta pitanja. On kaže da je to zapravo na nivou neke glorije. Zašto bi se uopće propitivalo posjećuje li on kazalište? Da, zašto bi se to uopće propitivalo? Ja to ne znam. Zašto bi se u nekom demokratskom društvu propitivalo netko? U demokratskim društvima propituje se doista sve. Mislim da nema zabranjenih pitanja. Ali zašto bi se vi nečije afinitete kulturne i nečije slobode propitivali i zbrajali nekome kao taksimetar ide li on u kazalište ili na koncert? Dobro, nije to naravno jedina referencija. Pa mislim, gospodin Hasanbegović, ja ne bih sada da mi uopće dovodimo u pitanje njegovu pripadnost kulturnim i društvenim djelatnostima. Mislim, on je bio ministar kulture i ne vidim problem u tomu da bude u kazališnom vijeću. Ne vidim u tomu problem, kao što nisam, ponavljam, vidjela ni problem u tomu da je to gospodin Ljuština u moje vrijeme ili gospođa Obuljen, a nisam vidjela, moram priznati, problem nije u tomu da sam to ja u trenutku kad sam bila tamo. Priča? Ta se priča svaki put otvara upravo, kažem, zbog toga što postoje animoziteti na relaciji gospodin Hasanbegović, gospođa Vrgoć. On je često znao reći da ona više dobar PR radi za HNK nego što su te stvarne brojke. Kažem, da li se vi isto slažete s time i poznajete li zapravo uopće kakve
kakve su brojke u HNK-u što se tiče posjećenosti? Da, poznajem kakve su brojke. Gledajte, to su već sada iza gospođe Vrgoć 3 sezone. Prve 2 sezone doista su bile brojke problematične, međutim, nakon evo 2 zaista velika uspjeha u drami HNK, publika se vratila i mislim da je to jako dobro. Igran je tekst Tene Štivičić, igran je tekst Mate Matišića i mislim da je sada to daleko bolja situacija. Gospođa Vrgoć je nakon 2 sezone shvatila da format misija HNK nije format ZKM-a, dakle ne možete projicirati format jednog kazališta kojeg ste vodili, koji je potpuno drugog koncepcije, drugog profila, na tako veliku kuću kao što je HNK u Zagrebu, promjenom, zapravo prihvaćanjem činjenice da vodi jednu sasvim drugu kuću. Mislim da je napravila neke korekcije u repertoaru koji su zaista dobre. Imala je sreću da su se dogodila ta 2-3 zaista dobra teksta. Međutim, ja imam tu i dalje neke određene... Imala je sreću da su tako veliki dobri autori svoje dobre tekstove zapravo predložili HNK-u. Dobro, ona ih je prihvatila, znači da je prepoznala... Pa naravno da je prepoznala. Pa zar vi mislite da bi netko ta 2 teksta odbila? Pa ja ih ne bi odbila da sam ih dobila na ponudu kad sam vodila HNK. Ne razumijem. Zaista ne razumijem. Malo ste mi zbunili s time, imala je sreću. Zašto? Je to... Pa, sreću... pa to je lijepo, pa ja želim reći nešto jako dobro. Dakle, nakon 2 godine zaista loših rezultata i velikog pada drame i jednog zapravo po mom mišljenju umjetničko-estetskog profiliranja HNK koji nije u skladu sa zapravo profilom tog teatra, evo sad se ponavljam, mislim da je zaista dobro da su sada ti rezultati daleko, daleko veći. Evo. Dobro, ali... Primjedbi nakako imam i dalje, ali o tim primjedbama mogu razgovarati s ministricom kulture i s gospođom Vrgoć osobno. Dobro, koje su recimo vama glavne zamjerke što se tiče rada i upravljanja HNK-om? Mislim da recimo nije dobro profilirana opera drame, operni repertoar. Mislim da se radi o kazališnim zapravo prevarama, jer ne možete govoriti da je neka predstava koprodukcija Hrvatskog narodnog kazališta i nekog inozemnog partnera koje se radi o predstavi koja je zapravo kupljena kao gotova predstava pa onda premijerno izvedena i na našoj sceni. Dakle, mislim da su zapravo nevidljive zapravo pomaci u bilo kakvoj afirmaciji hrvatskih opernih ansambala. Mislim da je za taj budžet nedovoljno inozemnih gostiju prisutno. Imam određene primjedbe na profiliranje, međutim moram vam reći da je gospođa u mandatu i da ja neću ulaziti u umjetničke i estetske prosudbe. Dakle, sve ono što sam ja rekla glede svog mišljenja o umjetničko-estetskom profiliranju Hrvatskog narodnog kazališta u Zagrebu je moje osobno mišljenje kao doktora teatrologije i bivšeg intendanta. Međutim, u samom funkcioniranju i odnosima sa Hrvatskim narodnim kazalištem i sa Ministarstvom kulture i gospođom Vrgoć računamo da ćemo razgovarati i ja ću svoje mišljenje iznijeti, ali nije na meni, ja nisam umjetnički cenzor. Dobro. Što se tiče samog financijskog poslovanja, imate li situaciju i pregled zapravo kako stoje kazališta, koja su u gubicima, koja posluju? Mislim da kazališta, koliko imam, kao i imala sam kao gradska zastupnica, uvide dakle u sve izvještaje svih gradskih ustanova i svih naravno i kazališta i dobro stoje. To su odgovorni ravnatelji i ne vidim razloga da ulaze u minus, jer vi znate da smo imali... Ali više od 50% kazališta je u minusu. Pa gledajte, kazalištima nije dovoljno novaca ni za programe, ni za održavanje zgrade, ni za investicije, ali nisu u minusu, ne. Ma jesu. Takvi su podaci za 2017. godinu, ono što sam ja pronašla. Znate li možda recimo kako posluje HNK? HNK posluje dobro, koliko sam ja upoznala. Što je to dobro? Dobro, dobro poslovanje je neprekoračenje budžeta koji je određen od vlasnika, odnosno suvlasnika. Dobro, kako odgovarate ove napise da ste vi zapravo i svojedobno u 2 mandata ste vodili HNK, ostavili to kazalište u minusima, a gospođa Vrgoć spominje nekih 8 milijuna kuna? Pa gledajte, evo to je zapravo... Da, oprostite, ja sam zapravo cijelo vrijeme i čekala to pitanje. Dakle, gospođa Vrgoć je krivo informirala
informirala javnost zbog čega ona to radi. Meni je to nepoznato. Ja sam, dakle, 2013. godine otišla... Hoćete tužiti ako... Neću je tužiti. Ja ne mogu razumjeti njezine motive. Ona vrlo dobro zna da je potraživanja koja su prema HNK-u imala država i grad za jubilarne nagrade, naknade za zaposlenike, prije svega i najveći dio sume koji su dugovali je suvlasnici, dakle država i grad, je bio zapravo za izgubljene sudske sporove. Dakle, to se radi o potraživanjima, ni o kakvim mojim dugovima. To je prvo. Ključna činjenica jest da sam ja otišla 1.9.2013. godine, a gospođa Vrgoć je došla 1. rujna 2014. godine. Dakle, punih godinu dana nakon mene. Dakle, reći da je državna revizija je 2013. godine radila u svim kulturnim institucijama i u kazalištima. Državna revizija je i za Hrvatsko narodno kazalište i, dakle, mojih 8 mjeseci donijela uvjetno mišljenje. Uvjetno mišljenje su zapravo preporuke koje se odnose na određene korekcije koje određena ustanova u načinu poslovanja i načinu knjiženja mora učiniti. I mi smo tada za 2013. godinu, mislim, osim jednog kazališta, svi dobili uvjetna mišljenja, pa tako konkretno i gospođa Vrgoć, koja je također imala državnu reviziju u ZKM-u kao ravnateljica. Prema tomu, državna revizija nije ništa, nikakve ni prekršajne, ni kaznene, ni bilo kakve druge prijave spram HNK, a posebice spram mene, donosila. Moj mandat je završio s plusom, postoji o tomu izvješće kazališnog vijeća. Molim vas lijepo, postavili ste mi nešto što se kao jedna notorna laž ponavlja u medijima već jako dugo. I dopustite mi da ja sada vama odgovorim na pitanje. Dakle, to apsolutno nije točno, ja tužiti nikoga neću. Meni je nejasno zbog čega i koji je motiv vlastite samopromocije da govoriš nešto što nije istina. Gospođa Vrgoć je govorila neistinu i ja naprosto sam u situaciji da neprestano demantiram nešto što jednostavno nije istina. Protiv mene nikada ni jedna, pa ni prekršajna, ni kaznena, ni bilo koja druga prijava u 8 godina nije podignuta, a vrlo vam je dobro poznato koju vrstu zapravo političkog progona sam doživljavala 2012. i 2013. godine. Kada govorimo zapravo o tim animozitetima, mjestima, izborima, tko bi trebao nastupati u HNK, vaš stav oko redatelja Olivera Frljića, znamo da on ima predstave u splitskom HNK, bio je i intendant riječkog HNK, ima li mjesto za Olivera Frljića u gradskim kazalištima grada Zagreba? Ja smatram da bi za Olivera Frljića, inače nekoć davno jako nadarenog studenta i mladog redatelja koji je zapravo krenuo putem određenog političkog aktivizma, da se politički aktivizam nema razloga financirati javnim novcem. Moram reći da zaboravljate da sam kao netko tko je vodio, dakle, jednu umjetničku produkciju 8 godina profilirala to kazalište na način da sam zvala umjetnike koji su zapravo odgovarali nekakvoj mojoj koncepciji. Dakle, to nije cenzura. Dakle, vi niste cenzor, vi ste taj koji profilirate određeni umjetnički repertoar. Dakle, određeni ravnatelji su imali namjeru i smatrali su da Oliver Frljić može biti dio njihovog repertoara i njihovih umjetničkih koncepcija, kao što je to smatrao gospodin Ljuština u Kerempuhu. Dakle, to je bio njegov odabir. Moje mišljenje je da se politički aktivizam i govor mržnje pogotovo ne smiju zapravo financirati javnim novcem. Javni novac ne postoji zato da se financira govor mržnje i da se financira bilo koji. Ne, vi ste sada rekli Oliver Frljić. Može biti bilo od koje drugo ime u pitanju. Dakle, politički aktivizam se ne financira novcem poreznih obveznika namijenjenim za financiranje kulturnih ustanova. Vrlo jednostavno. Da ruši tabue. Znači, gospodin Frljić se nametnuo upravo zapravo tim nekim možda šokantnim predstavima koje su zapravo na neki način propituju određene tabue u društvu. Gdje tu povući granicu između nekakvih umjetničkih sloboda? Vi kažete ne želite biti cenzor ili političkog aktivizma. Jel se može tu jasno povući ta neka granica? Vidite li? Pa gledajte,
recimo konkretno se u njegovom slučaju može povući ta granica, ali ja sam upravo to i rekla da je gospodin Frljić bio vrlo zanimljiv redatelj, vrlo nadaren i zapravo njegov kritički odnos prema društvenim problemima je bio u određenom trenutku zaista interesantan. Ja to moram priznati, ja ne bi bila profesionalac da to ne priznam. Međutim, u trenutku kad se to pretvorilo, kažem, u politički aktivizam i govor mržnje, mislim da to zaista nije tomu mjesto u javnim kazalištima u smislu financiranja, dakle, nečeg što je politički aktivizam, bez obzira na kojoj strani spektra se nalazi. Kada govorimo o tim nekim svjetonazorskim pitanjima, pitanjima različitosti, Ured za kulturu između ostalog financira recimo i Zagreb Pride koji je recimo održan jučer 17. put. Hoće li u vašem mandatu biti novaca za takve povorke ponosa, slične sadržaje koje promiču različitost? Pa postoje kulturna vijeća koja određuju programe. Ja vas pitam za vaš osobni stav. Ja ne vidim razloga da se to baš iz budžeta za kulturu financira. Moram priznati da to postoje neke stavke koje mogu financirati Zagreb Pride, zašto ne? Ja sam uvijek za različitost, ali ne znam kakve to veze ima s kulturom, iskreno rečeno. Tolerancija. Imamo festivale tolerancije. Dakle, to da, to je sasvim nešto drugo. Festival tolerancije. Dakle, vi biste da grad financira Zagreb Pride, ali ne iz budžeta? Ne vidim razloga da se to iz budžeta kulture financira. I postoje različiti drugi mehanizmi. Evo, ne mogu sada vam govoriti na pamet. Moram vidjeti točne stavke, moram vidjeti iznose i osnove preko kojih se to financiralo. Zaista to ne mogu tvrditi sada točno na kojoj poziciji financirano, ali mislim da moramo. Kultura je zapravo ključni mehanizam za društvenu toleranciju i za razvoj društva. I zbog toga je važno da kultura doista bude dobro financirana i to je tako jedno važno područje zapravo ljudskog života. Meni je iznimno stalo do toga da to u Zagrebu zapravo pokaže jednu širinu i jednu društvenu toleranciju na kojoj moramo raditi. Vaša stranka se profilirala upravo iz ovih svjetonazorskih pitanja. Znamo da je zapravo velika se drama podignula oko micanja imena Trga maršala Tita. Međutim, onda se onda zasmetala činjenica da neki dan gospodin Bandić otvorio fontanu koja je posvećena upravo Titu. 700.000 kuna čini mi se da ju je platio. Fontana 750. Evo, 750.000 kuna za fontanu Tratinčice na kojoj piše ponosni smo da smo živjeli u doba tvoje. Znači, Tito uvijek nekako uskrsne u Zagrebu, ta način na koji gospodin Bandić skida, stavlja, otvara, postavlja. Pa njegove su ovlasti velike, on je već 18 godina na čelu grada Zagreba. Za njegove stavove morate pitati njega. Što ali se vi ste mene u koaliciji tiče, sa gospodinom Bandićem. Pa ako smo u koaliciji, ne znači da uvijek o svemu mislimo isto. Pa naši stavovi glede toga su potpuno jasni. Dakle, stavovi naše stranke vrlo su egzaktno i točno u našem programu definirani. Ali je tu ona politička dosljednost? Vidimo da recimo upravo zbog tih svjetonazorskih razloga, evo primjerice je Davor Ivo Stier otišao iz vlade zato što je HDZ koalirao s HNS-om, jer za njega to iz svjetonazorskih nekih razloga bilo neprihvatljivo. Dobro. Vi koji se zalažete, kažem, protežirate upravo pitanja koja su svjetonazorska, ja zapravo osobno mislim da gospodin Bandić čak i nema nekog svjetonazora, nego zapravo pliva u tom nekom pragmatičkoj jednoj politici. Kako možete zapravo s jedne strane, kažem, micati i zapravo od njega zahtijevati, što on isto mnogi su mu to zamjerili, što je skinuo tu ploču i naziv tog trga, sada otvara neke fontane i sad to više nije problem. U čemu je razlika? Pa idemo po redu ponovno. Ste mi nekoliko različitih stvari postavili. Ja idem pokušati po redu odgovoriti. Dakle, ne možete nas svesti na jednu rečenicu, a to se uporno pokušava nas svesti na jednu rečenicu, a to je promjena Trga maršala Tita. Dakle, iskreno rečeno, davno je bilo vrijeme da taj trg promijeni svoje ime. Dakle, također mora se prihvatiti totalitarni duh bivšeg režima. Ja nisam zaboravila 1991. godine da je upravo vojska Jugoslavenska narodna armija na čelu koju je osnovao maršal Tito upravo bila ta koja je agresor na Republiku Hrvatsku. Za mene su te činjenice neupitne i za mene je neovisna i suverena Republika Hrvatska temelj. Dakle, temelj. Dobro, oprostite, dakle,
to nije sporno. Molim lijepo, nemojte, molim vas. 20 godina poslije. Ja sam mislila da vas više smetaju zapravo zločini koji su se događali. Mene zločini smetaju i smeta me i protiv svakog zločina sam, ali nemojte, molim vas, skretati sada. Postavili ste mi pitanje i dopustite mi da dam odgovor. Dakle, Trg maršala Tita po mom mišljenju i po našem mišljenju je davno prije trebao biti promijenjen. O tome nećemo razgovarati, mi imamo tu sada druge teme, ali idemo riješiti te probleme. Pokušavate nas svesti samo na jednu rečenicu, mi smo imali vrlo opsežan program i u drugim različitim i ne samo gradskim komunalnim, već i temeljnim nacionalnim pitanjima. Dakle, to nije sporno i o tomu možemo razgovarati. Svjetonazori, stavovi i sve ostalo što se tiče gospodina Milana Bandića, o tomu morate razgovarati s njim. Naši su kao stranke i mene kao pojedinca vrlo jasni. Ok, a nećete me o svjetonazoru, kažete očito da to onda nije važno. Međutim, kada je... Nisam rekla da nije važno, izvrćate stalno što sam rekla, ali molim vas, pitajte me po redu. Ostavimo onda svjetonazor Tita po strani, fontana je tu. Međutim, jedna temeljna stvar kod gospodina Bandića. Dakle, sjećam se kada je gospođa Bruna Esih bila u kandidaturi. Dakle, ono što je ona tada rekla da zapravo njena kandidatura odgovor upravo na korupciju, na klijentelizam koji vlada Zagrebom, na činjenicu da je gospodin Bandić bio u dva navrata u pritvoru, da ima nekoliko optužnica protiv sebe. Vi danas surađujete s tim čovjekom. Što se promijenilo? Zašto vam to više nije u fokusu? Gdje se promijenilo? Jeste vi zapravo kao stranka prevarili svoje birače? Je li bilo možda vama politički ispravnije, ispravite me ako griješim, ostati u oporbi i držati se svojih načela, pokušati zapravo možda na neki način onemogućiti gospodinu Bandiću da 16 godina prošlo od kad vlada Zagrebom i više, da dokinete zapravo taj način vladanja? Pa ne vidim da je to u nekakvoj protivnosti. Kao prvo moram reći da sam sigurna da naši birači će zaista prepoznati naš način djelovanja i prepoznaju i diferenciraju ono za što mi dižemo ruke i za što mi ne dižemo ruke i u programskom i u komunalnom i prije svega u svjetonazorskom pitanju. Dakle, ostavimo na kraju mandata to biračima. Što se tiče gospodina Milana Bandića, osobno sam surađivala, dakle, kad sam vodila HNK, on je tada bio također, a bio je tada, kao što znate, najpoznatija politička osoba SDP-a. Jeli? Dakle, ja sam tada vrlo dobro s njim surađivala i imam zaista dobra s njim iskustva. Sada sam kao pročelnica dio njegovog tima i ja ne vidim problema u tomu da o svemu o čemu mislimo različito razgovaramo. Jeli? Ne vidim također nikakav problem u tomu da smo mi dio jedne pozicije, budući da ne glasamo uvijek, kao što znate, isto. Jeli? A također vi znate što donosi novi zakon o lokalnoj, područnoj, regionalnoj samoupravi i vi dobro znate kakva je sada pozicija glede novog zakona s jedne strane gradonačelnika, s druge strane skupštine. Različito mislimo i ne vidim uopće problem u tomu da smo upravo kao pozicija na strani na kojoj jesmo. Pa nećemo biti valjda u poziciji da budemo... Dobro, sa... Možemo li se složiti, recimo, da u Hrvatskoj našim... svi isto misle kada je riječ o korupciji, da je to nešto što je za osudu, da je klijentelizam za osudu. Mi danas imamo zapravo strahovito zapanjujuće i alarmantne podatke o iseljavanju. Ono što ljudi govore je da je problem upravo razlog koji je sad Kupije imao to istraživanje, upravo taj klijentelizam, to zapošljavanje po kumstvu, rodijačkim vezama. To je sve nešto što je sinonim za način vladanja Milana Bandića. Ja sad pitam čisto politički koliko je to neovisnima za Hrvatsku uteg. Jeste, pa gledajte, Hrvatska je zaista u velikom problemu. Prije svega idemo riješiti demografsko pitanje. Dakle, ja sam sigurna da se mladi ljudi ne iseljavaju ni zbog egzistencije primarno, nego je zapravo prvi problem ta jedna velika društvena kriza. Klijentelizam je sasvim sigurno veliki problem Hrvatske i to je nešto što traje već dugi niz godina i ja doista smatram da je zapravo taj raspad svih društvenih vrijednosti zapravo prvi razlog razočaranja mladih i odlaska van. Dakle, drugi je naravno, a vezan s ovim prvim
i možda je jednako važan taj egzistencijalni, ali u svakom slučaju jedna velika društvena kriza. Dio te krize je zapravo taj ukorijenjeni klijentelizam koji je doista uzeo maha i dio je tog kompleksa takozvane duboke države i tu nema iznimke uopće u cijeloj Hrvatskoj, pa vjerojatno postoji kao problem i u gradu Zagrebu. Međutim, ja ne mogu tvrditi ni za koga ništa dok nisam upoznata s nečijim djelovanjem. Ja to nakon evo 9 dana rada u gradskoj upravi ne mogu tvrditi ni za koga. I ne želim tvrditi za gradonačelnika budući da sam sada njegova suradnica. Ja ću se baviti svojim sektorom i nastojat ću raditi to bolje i sasvim sigurno se neću klijentelističkim inim načelima voditi u svom radu kao što se nisam ni proteklih 28 godina. Ne mislim da ćete vi, ali kažem pitanje je smeta li vas ta pojavnost kod Milana Bandića? Smeta me kod sviju, kod svih ta pojavnost, ali vi imate onda jedan paradoks, ako je to tako, kako je moguće da 18 godina Milan Bandić dobiva izbore? Upravo zbog klijentelizma, pa zaposlije u gradskoj upravi, u holdingu, valjda pola Zagrepčana, odnosno ljudi koji žive u Zagrebu, to je jedna stvar, druga stvar, znamo kakva je izlaznost, ali to je sad jedna sasvim to je veliki priča, problem hrvatske izlaznosti. Pitanje veliki potpore problem, stvarne da. Među građanima grada Zagreba, ali naravno svako može uvijek izaći na izbore i promijeniti trendove, to se nije dogodilo. Gospođo Lederer, hvala vam puno na razgovoru i vremenu koje ste posvetili točke na tjedan. Hvala vama. Nakon što je dobila odbijenicu od premijera za održavanjem zajedničke sjednice vlade na temu demografije, predsjednica države sutra će sama predstaviti svoje demografske mjere. Ranije je već pozvala sve oporbene stranke da izađu sa svojim prijedlozima, pohvalila MOST-ov program ostanka, a vladu optužila da se bavi samo parcijalnim rješenjima. Oči sutrašnjeg predstavljanja mi smo u TNT pozvali sve aktere koji nude rješenja demografske obnove. Iz Ministarstva obitelji i demografije zahvalili su se na pozivu i ispričali se zbog nedolaska. Nadamo se da toliko marno i predano rade na mjerama da eto i nedjeljom nemaju vremena za razgovor. No zato su danas s nama politički tajnik SDP-a Davorko Vidović koji se dosta bavi demografijom. Dobar dan. I Petar Mandić iz MOST-a. Dobar dan i vam. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Prije ovog razgovora vidjeli smo zajedno zapravo prilično alarmantno istraživanje Hrvatske udruge poslodavaca. Dakle, odlaze mlade obitelji do 40 godina s djecom. 42% njih uopće ne razmišlja da se vraća u Hrvatsku. Koliko vas je to iznenadilo, ali vas je iznenadilo? Ovako konkretno, mene osobno i nas u MOST-u unutar pokreta ostanka to nije iznenadilo, jer već zadnjih 5 konvencija prezentiramo jedno istraživanje koje je bilo na sličnoj bazi, 1128 ispitanika je bilo u 28 različitih zemalja, uključivši i Hrvatsku. I rezultati tog istraživanja bili su praktički identični ovome. Znači, glavni razlog zbog čega ljudi iseljavaju, ali nažalost i zbog čega ne misle na povratak je upravo taj što su izrazito nezadovoljni općom kvalitetom života. Upravo zato smo unutar i pokreta ostanka osmislili mjere koje sve su djelomično demografske mjere i one se ne odnose samo isključivo na demografiju, nego se odnose na sve slojeve života, uključivši javnu upravu, poduzetništvo, da napokon i u konačnici i našu ustavnu odredbu o slobodnom tržištu isto implementiramo u našem društvu. Malo ćemo kasnije zapravo konkretno o mjerama. Gospodine Vidoviću, vaš komentar na činjenicu, ono što je zapravo isto također zanimljivo. Dakle, nekako u prvi mah možemo se pomisliti da ljudi odlaze zato što ovdje ne mogu naći posao, zato što su vani bolje plaćeni za posao, što je činjenica, ali nije glavni razlog. Dakle, to je tek na 11. mjestu. Ono što se u ovom istraživanju pokazalo kao simptomatično je zapravo beznađe, korupcija, zapošljavanje preko veza političkih, stranačkih. Kako to komentirate? Pa moram reći da je za mene su ovi rezultati, bez obzira što je s uzorkom vjerojatno i nije najreprezentativniji, ali nije to u ovom trenutku bitno, jer mislim da se ipak vi ističete te razlog. Ipak se pokazuju trendovi. Naime, u nekakvoj teoriji postoje različiti tipovi motivacija za migriranje. I ovdje sada je bjelodano jasno da se u hrvatskom slučaju ne radi više niti o političkoj, niti ekonomskoj, niti klimatskoj migraciji, koji su najčešći oblici, nego migraciji takozvane kvalitete života.
Hrvatska je ulaskom u Europsku uniju ušla u društvo najkompetitivnije zemalja sa najvišim mogućim životnim standardom i sa najvišom mogućom kvalitetom života. Bilo je sasvim očekivano, čak da je stanje puno bolje nego što jest, bilo je očekivano da će jedan dio ljudi, posebno upravo ovakvih, kao što se navodi ovdje u ovoj analizi, u ovom istraživanju, dakle ljudi sa višom naobrazbom, da će potražiti kvalitetniji bolji život tamo gdje im je to osigurano. U ovom trenutku za građane Hrvatske nema prepreka za rad i naseljavanje u većini, još je ostalo nekoliko zemalja koje imaju nekakve ograničenja u vezi zapošljavanja. Tako da to nije samo po sebi bilo neočekivano i nije nešto što bi se samo nama dogodilo. Jel? Ono što ovdje brine, ovdje nije samo riječ o potrazi za većom kvalitetom života. Ovdje su, inače postoje u toj migracijskoj teoriji push i pull faktori, dakle ono što privlači, što ljude odbija. Ovdje je problem što se doista ljudi gotovo revoltirano odlaze iz Hrvatske. Dakle, dobro, smatrate li se vi odgovornim zbog toga? Dugo ste u SDP-u, u jednom trenutku bili ste i ministar, doduše nije to bilo ovoga tako nedavno. Da. Međutim, da li se kao političar osjećate odgovornim zbog toga što se gube povjerenje u institucije, u političke stranke, što je Sabor na neki način postao sinonim za nekakve osobe koje tamo eto nešto pričaju, dobivaju dobre plaće, zapravo ih nije briga za ono što se događa na ulicama? Pa mislim da se nitko ko se bavi politikom u Hrvatskoj zadnjih 27-30 godina ne može smatrati amnestiranom od odgovornosti. Kada bi se osobno tražile šta je što tko napravio, što je tko poduzimao i tako dalje, mislim da bi zloupotrebio ovu emisiju. Ali mogu reći, recimo, evo, kad ste me podsjetili na taj moj mandat, mi smo zatekli recimo 320 tisuća djece koji su primali dječji doplatak. U prvi tri mjeseca mog mandata smo taj broj udvostručili gotovo. 550 tisuća je dobivalo. Sa 1.300.000 smo povećali recimo na 2.5 milijarde dječji dodatak. U tom mandatu su recimo mirovine povećane za realno za jednu trećinu, 33%. Smanjena je nezaposlenost koja je bila ekstremna. Zatekli smo je negdje oko 420 tisuća u jednom trenutku. Smanjeno je još uvijek na ogromni, zastrašujući 300 tisuća. Ali pitanje osobne odgovornosti, da, svi akteri političke scene u Hrvatskoj snose odgovornost za ovo što nam se događa. Pa sad čak ako hoćete, moja generacija. Ja sam počeo raditi 79. godine. Od 80. godine Hrvatska zapravo nema ekonomski rast. Kumulativni rast BDP-a u Hrvatskoj je nula u tih 35 ili 37 godina. Dobro, sada ulazimo sad previše u detalje. Biće vremena za objašnjavanje nekih mjera koje predlaže SDP, koje predlaže MOST. Samo da riješimo još ovo jedno političke dvojbe koje su se pojavile. Dakle, predsjednica sutra predstavlja svoje mjere. Kad pitate stranke, svi će se složiti da je demografija jedan ozbiljan problem koji naravno nije nastao jučer. On nije odgovornost ove vlade. Međutim, propituju se zapravo potezi koje radi vlada. U ovom trenutku, dakle, donijele su se neke manje parcijalne rješenja, kako je rekla predsjednica države. S druge strane, imamo jednu činjenicu da zapravo nakon ostavke gospodina Strmote kao državnog tajnika zaduženog za demografiju, to mjesto nije popunjeno i zapravo pitanje je hoće li uopće. Što to govori zapravo o tom odnosu same vlade prema rješavanju tog problema? I ona znakovita jedna rečenica koja je stigla s Pantovčaka svojedobno u tom prepucavanju, da je zapravo u razgovoru s predsjednicom, da su i premijeri i predsjednik Sabora rekli da je zapravo demografija sada in, a onda će izaći iz mode. Vjerujete li da je tako nešto moguće da su oni doista rekli? Ako jesu, što to govori zapravo o nekakvom stavu vladajuće garniture da počne rješavati ovaj problem demografski? Pa osobno smatram da, što se tiče, vratit ću se na početak vašeg pitanja i situaciju sa gospodinom Strmotom i predsjednično ukazivanje na problematiku koja svakako je i hvale vrijedna u smislu da jednostavno temu demografije treba staviti u centar naših razgovora umjesto da su nam centar ustaše i partizani. Konkretno vezano s gospodina Strmotu i demografe koji uporno odbijaju. Ja sam sa nizom demografa upravo razgovarala u trenucima dok smo radili koncept, jer mi koncept Pokreta ostanka radimo već godinu dana. S kim ga radite? Dakle, vidimo da se pojavila međuvremenu priča iz vlade, da postoji jedna radna skupina od 16 stručnjaka, od kojih su polovica demografi, koji rade ozbiljno na tim nekim mjerama.
odnosno strategiji koja bi zapravo obuhvatila nekako sad, možemo reći možda malo kratkoročne razdoblje do 2030. godine. Kažem, to su nekakvi trendovi za koje treba jako puno, da se preokrenu jako puno vremena da bi se postigli neke rezultate. To stoji. Znači, s kim vi radite? Dakle, koliko tih demografa ima? Ispada da u Hrvatskoj ima ono puno demografa, svi oni nešto predlažu, politika ih ne sluša, mi tapkamo na mjestu, ljudi odlaze. Ovako, što se nas tiče, što se tiče Mostovog pokreta Ostanka i konkretno baš demografa, mi smo surađivali sa tri različita demografa iz različitih dijelova Hrvatske. Oni su svi željeli ostati anonimni, pa ću ja tako i ostaviti. S druge strane, mi imamo svoje, ne znam, njihovi razlozi, stvarno ne ulazim u to. Mi imamo i svoje stručne savjete samo Mostove, koji su koncipirani na način da nakon kontaktiranja takvih stručnjaka koji nam stave određen okvir, mi raspravimo to u detalje kroz svoje politike i isto tako onda te politike uputimo predsjedništvu na odobrenje i tek onda oni idu eventualno u javnu komunikaciju. Pa tako je to jedan perpetuum mobile gdje konstantno radimo na tome i mislimo raditi cijelo vrijeme. Ove mjere koje su do sada naše predstavljene samo su jedan dio mjera i politika koje mislimo iznjediti kroz iduće 3 godine. A konkretno demografi upravo u tim razgovorima, da se vratim na početak, su spomenuli da ne žele sudjelovati više jer smatraju da jednostavno ljestvica na kojoj je postavljena, ljestvica važnosti unutar same vladajuće garniture, na kojoj je postavljena sama demografija kao problem i shvaćanje dubinski tog problema, da jednostavno nije na odgovarajućem položaju. Što znači da konkretno status kakav ima ministar zadužen, potpredsjednik vlade za gospodarstvo, isto takav status bi trebao biti za demografiju. Kako bi ona bila međuresorna. Što vi predlažete, prosite, kakav, dakle, institut unutar vlade bi trebao postaviti? Bila nekakvih također prijedloga da, ne znam, i predsjednica države je tražila da to bude posebno ministarstvo za demografiju. Mislite li da to potrebno? Nije poanta samo u posebnom ministarstvu, jer djelomično je to onda i nerazumijevanje same problematike demografije, jer demografija je usko vezana i na problematiku javne uprave, na problematiku ekonomskih sloboda. Usko je vezana na problematiku tržišta rada, o kojoj je već nešto bilo riječi. Znači, demografija mora biti na razini potpredsjednika vlade kako bi se međuresorno na njoj djelovalo, jer jedino tako se mogu polučiti određeni učinci. U konačnici, istraživanje HUP-a pokazuje da se iseljavaju ljudi zbog opće kvalitete života. Ne iseljavaju se zato jer nisu dobili dječji doplatak ili zato jer im je porodina naknada premala. To jesu jedna mjera koja je znanost pokazala da kvalitetno utječu, ali pod premisom opće kvalitete života koja je zadovoljavajuća. Gospodine Vidoviću, što se tiče dakle vlade i nekakvog tijela koje bi se trebalo baviti demografijom, slažete li se vi sa ovim rješenjem? Ja sam suglasan s kolegicom, je dobro uočila da je zapravo ova rasprava kako institucionalno rješavati problem demografije pokazuje nerazumijevanje uopće samoga problema. Dakle, riječ je o jednoj kompleksnoj činjenici, jednom kompleksnom problemu koji ima desetine svojih načina iskazivanja. Dakle, nekakvo posebno ministarstvo naprosto bi bilo besmisleno i naprosto jedna alibi institucija koja ne bi imala nikakav stvarni smisao. Dakle, ukoliko se ne shvati da se nizom, da se cilj, problem mora horizontalno postaviti, dakle, to mora biti sastavni dio svih strateških dokumenata, svih sektorskih politika. I onda tek može to dati nekakav rezultat. Naime, ova demografska problematika i demografi nisu ti koji mogu davati odgovore. Znate, demografija, čak ako bukvalno prevedemo, demografi opisuju problem. Nigdje ne piše da su oni najpozvaniji da daju rješenja za te probleme. Naime, imamo dvije ključne komponente demografske politike. Imamo ovu jednu pronatalitetnu politiku gdje pokušavamo riješiti pitanje prirodnog kretanja stanovništva, drugo su migracije. I jedno i drugo zapravo zahtjeva jedan multidisciplinaran pristup i Hrvatska gospodarska komora u kojoj sam ja zaposlen pod mojim vodstvom prije 3 godine provela jedan projekt Migracije za razvoj Hrvatske gdje je 20 vodećih stručnjaka različitih profila, makroekonomista, sociologa, socijalnih psihologa, demografa, dalo, rekao bih, jednu vrlo dobru platformu za izradu jedne doista kvalitetne demografske i migracijske strategije.
Nažalost, sada da samo približimo našim gledateljima. Dobro. Dakle, imamo činjenicu da u Hrvatskoj su nejednako razvijena sva područja. Ono što je sada posebno vidljivo od zadnjih godina, ovo masovno iseljavanje recimo u Slavoniji. Nekakvo rješenje konkretno, recimo sad kratkoročne mjere koje bi zaustavile te masovni egzodus. Kako biste, evo, vi sad imate u SDP-u nekakvo rješenje, znamo premijer ima tu posebnu sjednice, održava je upravo taj savjet za Slavoniju, Baranju, nude se tu neki novci, ne vidimo još uvijek rezultate, ljudi dalje odlaze. Dakle, koje su rješenje koje SDP nudi, recimo, baš za ovo iseljeno područje Slavonije, gdje je doista jedna velika devastacija? Hrvatska nema regionalnu politiku, točka. Mi ne znamo šta ćemo sa našim regijama. U Zagrebu je BDP 18.000 eura per capita. 80 km odavde ili 100 je Dvor na Uni gdje je 1800. Dakle, to je situacija koja je naprosto u europskim okvirima nezamisliva. Da imate na tako malom prostoru tako velike razlike. Hrvatska je potpuno zapostavila razvoj svojih prostora. Hrvatska se deindustrializirala 27 godina. Dobro, vi detektirate, dakle, sada govorite kao demograf koji opisuje situaciju. Ali koje je rješenje koje vi nude? Pa, rješenje da Hrvatska mora imati regionalnu politiku i ta regionalna politika mora u sebi sadržavati sve ključne komponente razvoja unutar prostora. Demografski aspekt je pri tome neobično važan. Vi danas se može pojaviti neki investitor koji dolazi sa 100 milijuna nečega da investira, no međutim nema tko raditi. Dakle, svojevremeno prije 15. godina mi smo ponudili jedan projekt, autor koncepta je bio Ljubo Jurčić, koji je u svakom slučaju vrlo zanimljiv i ja bih rekao i upotrebljiv i danas, da se Hrvatska podijeli u nekakve četiri regije, to je bio projekt 4x4, da se definiraju strateške gospodarske grane, četiri za svaku od tih regija, i da se one sustavno pomažu na različite načine od strane države, da se tome prilagođava i javna uprava i da se na taj način jačaju kapaciteti, lokalni kapaciteti koje mi imamo. Gospođo Bandić, što evo mislite o ovom prijedlogu? Znači, četiri regije, dakle, s jasnim podjelama. Mi smo od početka zagovarali pet regija, doduše, i to smo imali u svojem programu i 2015. i 2016. godine. Nažalost, nije bilo političke volje da se to i ostvari, tako da u ovom trenutku smo se onda, išli smo racionalno. Evo, trebali ste ići sa SDP-om u koaliciju, pa biste bili bliže tom rješenju. Nisam sigurna da bi u tom trenutku to isto bilo, to isto bilo na ovaj način zagovarano. Nažalost, do sada se... Stari koncept je gospodin Bidović. Ali eto, možda i vi, nikad se ne zna. To je samo jedan dio priče. To je jedan dio priče i to svakako je nužno kako bi se napravila i preraspodjela i kako bi se uostalom i preraspodjela sredstava unutar samog proračuna ostvarila. Ali ono što ste vi u svom pitanju dobro detektirali, samo iseljavanje iz određenih područja Hrvatske, i taj koncept se zove redistributivna demografska politika, što znači da moramo ići za tim da relativno ravnomjerno naselimo sva svoja područja. Lika isto napuštena, prilično bez perspektive. Sisačko-moslavačka županija također jedna od najsiromašnijih županija. Kako mislite to redistribuirati? Vi imate zapravo, oprostite što vas prekidam, ali kada se govori o ovim visokoobrazovanim osobama, dakle, potraga za liječnicima, dakle, uz osiguran stan, smještaj, dobru plaću, ljudi jednostavno ne žele ići u zapuštena sela. I upravo to je odgovor na drugi dio vaše pitanja, koje su kratkoročne politike. U samoj demografiji kratkoročne politike kao takve, nažalost, nisu moguće. Ali obzirom na to da nemamo konkretno ove o kojima je gospodin Vidović govorio na razini države određene kvalitetne politike regionalne, mi smo išli u smjeru manjih jasnih politika koje bi eventualno donijele do nekakve preraspodjele i samog stanovništva unutar Republike Hrvatske, ali i zaustavljanja ovog sve jačeg egzodusa. Na koji način? Konkretno što se tiče ovih prostora koje ste vi spomenuli, imamo unutar pokreta ostanka smo stavili stup poljoprivrede, gdje konkretno, evo i sada su nedavno naši vijećnici predlagali da se poljoprivredna zemljišta 75 hektara, što znači manja poljoprivredna zemljišta
zemljišta da se daju u zakup. Zato da bi manja obiteljska gospodarstva mogla doći do tih zemljišta i da bi manja obiteljska gospodarstva, ne samo veliki, mogli na neki način osigurati sebi svoj život. Znači, krenuli dobro, smo oprostite. Od najmanjih jedinica. Jasno, ali ima li zainteresirani za to? Ljudi ne žele više živjeti? Ima. Ima. To ste ima. Napravili isto procjene. U Slavoniji, tako je. U Slavoniji ima zainteresiranih za to i ključni im je problem što većinom velike tvrtke dobivaju velika zemljišta, što u konačnici, što se tiče samog tržišta, je nama jasno, ali moramo na nekakav način prilagoditi to i malima, iz razloga jer u konačnici čak i kada gledamo sve ukupne ekonomske politike, uvijek gospodarstvo počiva 95 do 98% na malima i srednjima. Znači, njima se trebamo okrenuti kako bi im osigurali iste uvjete. Tu ja moram spomenuti vladine mjere vezane u same vrtiće. Konkretno, mi smo osmislili osim sami vrtići da budu unutar Ministarstva poljoprivrede, što preko europskih fondova će se graditi u ruralnim sredinama. Da, to smo vidjeli. Osim toga, tako, da se osim toga potiču isto tako i vrtići privatnih osnivača. Jer vrtići privatnih osnivača automatizmom imaju i karakter samog određenog malog posla, koji isto tako može biti na nekakav način obiteljski posao. I isto tako ti privatni osnivači onda ulažu i oslobađaju se sredstva u samim lokalnim jedinicama da se eventualno mogu sufinancirati određeni krediti za male proizvođače. Tako da to je sve jedan splet mjera, zatvoreni krug koji bi eventualno na nekom srednjoročnom razdoblju, jer stvarno na kratkoročnom nije realno očekivati, mogao dovesti do redistribucije stanovništva u malom mjestu. Gospodine Vidović, evo čuli smo konkretno, dakle to su neke Mostova rješenja. Što vi mislite o njima i u kom smislu zapravo SDP nudi rješenja kako bi se zapravo promijenio taj trend, kažemo, Hrvatska je nerazvijena, vi ste sad spominjali te regije. Međutim, konkretno, baš kao što smo mogli sad čuti od gospođe Mandić koja nudi, ponudila rješenje Mosta. SDP ima vrlo, ja bih rekao, vrlo kompleksnu strategiju rješavanja ovih problema koju tretiramo u nekoliko tih naših strateških dokumenata. Prije svega, kad je riječ o ovoj obiteljskoj pronatalitetnoj politici, temelj cijeloga koncepta su zapravo dvohraniteljske obitelji. Znači, obitelji u kojima je zaposlena žena. Određeni problemi ili neodređeni, glavni problem zapravo ovih 20 godina oko kreiranja te strategije je činjenice da je se pokušavalo od strane HDZ-a inaugurirati model u kojem bi ženu trebalo zatvoriti u kuću i ona bi se trebala dobivati plaću za to da rađa ili trebalo se, ne znam, kao što demograf Šterc predlaže, kupovati roditelja, plaćati roditelja da rađaju djecu. Dakle, zaposlena žena, iskustva zemalja koje imaju odlične pronatalitetne politike, prije svega mislim na Francusku koja to ima od 20. godina 20. stoljeća, pa do nordijskih zemalja, su pokazala da žene koje su zaposlene zapravo imaju veću fertilitetnu motivaciju da one više rađaju. E, da bi se to moglo ostvariti, sljedeći korak su društveni servisi. Drugi temeljni stup zapravo te naše strategije je ono što mi zovemo socijalna politika socijalnog investiranja. To znači ulaganja i to upravo u djecu predškolske dobi. To se smatra danas najvažnijom i najvrijednijom investicijom koju jedna država, jedno društvo može imati. Na koji način da je to znači? To znači da se cilj koji Europska unija ima i koji već recimo Slovenija ostvarila, da imamo obuhvat djece do 90% vrtićke dobi, da je to najbolja moguća investicija, tu se jedan uloženi euro vraća 12 puta. Dakle, ulaganje u ljude, u ljudski kapital je i najbolja i najisplativija. Nema te ceste, nema te pruge koja će vratiti, gledajući stanovišta društva. Sa stanovišta pojedinca u svijetu koji se tako strašno brzo mijenja, jačanje zašto vrtić? Jer se kognitivne sposobnosti, socijalizacija upravo su najintenzivniji u tom razdoblju. Dakle, tu djecu se priprema zapravo da oni uđu u jedan svijet u kojem će oni neprestano morati permanentno biti učeni, obrazovani. Dakle, to je ključna, ja bih rekao... Dobro, ali to nije nikakva garancija, prosite što vas prekidam. Dakle, vidjeli smo u ovom istraživanju, možete vi ulagati u obrazovanje, ovdje ljudi, možemo vidjeti nešto kasnije, ovo istraživanje koje je napravila Agencija za znanost i visoko obrazovanje. Pa će on otići. Da. To je drugi sad par. Znači, što bi iz vašeg pitanja zaključio da onda ne treba, nećemo nikog obrazovati jer će on otići. Nego je to jedna od mjera, ali kako zadržati zapravo mlade ljude u Hrvatskoj? To želim reći. Mi svoj dio posla moramo napraviti. Ali valjda možemo i očekivati da će se kroz 10 ili 15 godina
jer je stanje doista u tom smislu očigledno neizdrživo, početi mijenjati ta nekakva opća kultura, način na koji mi živimo. Kako ćemo mi funkcionirati? Ljudi doista kažu, ako se ovdje govori da je zemlja ravna ploča, 11% ljudi vam u to vjeruje. Ukoliko imate političke stranke koje bilježe rast, koje su protiv cijepljenja, ukoliko imate ovakve nekakve rigidne pokrete koji su... Dobro, gospodine Vidoviću, ne slažete se s tim da zapravo ovo sve što vi sad spominjete jest rezultat nečinjenja i HDZ, SDP-a koji su bili... Ne bih ja baš stavio jednak sad jednaku odgovornost. Zašto? Zato što je SDP uvijek bio jasna alternativa upravo o tome o čemu mi sada govorimo. To je bio jedina politička stranka i zato jest problem svojevrsne krize o kojoj ste malo prije razgovarali u SDP-u. Jest problem ako ta alternativa nije dovoljno jasna. To je misija SDP-a. Misija SDP-a da bude alternativa tom jednom rigidnom, konzervativnom, nazadnjačkom. To je jedan par rukava. Međutim, ljudi ovdje tu ne navode da im je samo da su siti svjetonazorskih prepucavanja, nego zbog toga što nema reformi. Dakle, ja govorim o tome da u ovom više od 20 desetljeća ove države nijedna vlada nije napravila reforme, nije napravila ono što smeta ljude. To je zapošljavanje prema stranačkim iskaznicama, uhljebljivanju, prevelikom državi, birokratskom aparatu. Znači, sve to nije na usluzi običnom građaninu. I to je pokazalo ovo istraživanje. Da, nedostaju. Naravno da nedostaju reforme. Već kad razgovaramo o toj razini, moram reći, jedina prava i velika reforma bila mirovinska reforma. Znate kako su, ja sam ju predvodio, to je teško je bilo donijeti odluku. Te su reforme svugdje izazivale velike kontroverze, pa i dan danas u Hrvatskoj ima neki koji misle da ju nije trebalo ići uvoditi trostupni mirovinski sustav, ali ona se realizirala tako što smo imali socijalni i politički konsenzus u zemlji. Dakle, i sindikati, i poslodavci, i lijevi i desni su se složili oko toga da mi u tom smislu moramo napraviti iskorak. Velike prave reforme se moraju na razini društva osvještavati. Dakle, Ja vas moram prekinuti. Dakle, ja mislim da je društvo osvješteno o tome da... Nije. Ako nije? Nisu osvješteni političari koji nemaju političke volje to uhvatiti se u koštac s tim. Ja mislim da se, ali zaista se u društvu jako puno priča reformama. Dakle, one se jednostavno ne provode. Dakle, vi kad dobijete zapravo iz Europske komisije, manje više su taksativno pobrojane iste stvari koje se ne provode. Reforma javne uprave, dakle, jedan glomazni aparat, mirovinska reforma, zdravstvo. Dakle, to su sve neke velike reforme. Ja se slažem samo da je potreban politički konsenzus. Međutim, on se nije dovoljio. I socijalni konsenzus. I socijalni, ali to izostaje. Dakle. Očigledno je problem režiju samom sustavu koji zapravo stimulira ili potiče političke elite, ajde sad upotrebim jedan ovako populistički pojam, političke elite da se ponašaju ili da usmjeravaju svoje djelovanje prema četvrogodišnjim mandatima. Ovo su transmandatna pitanja, ona se ne mogu rješavati u okviru jednog mandata i doista je potrebno u tom smislu napraviti nekakve ozbiljne političke konsenzuse ili suglasja, uspostaviti na tim pitanjima koja traže ta dugoročna rješenja, da se pri tome ne spotiču noge onome koje nešto u tom pravcu napravio. Dobro, samo kratko, vratit ćemo se sad na jedno veliko pitanje. Dakle, može te reformske zahvate, odnosno i u tom smislu i demografske mjere, lako napisati. Međutim, pitanje njihove provedivosti. Ono na što upozoravaju čak i neki demografi koji su uključeni u ovu radnu skupinu koja djeluje pri vladi, je pitanje zapravo financiranja tih mjera. Dakle, imali u državi novca da se provedu određene mjere. Znamo da je kad god se podižu dječji doplaci i ove male parcijalne mjere i one koštaju proračun. Mislite li vi da je zapravo u državi postoji novac koji je jednostavno krivo raspoređen? Treba li se mijenjati prioriteti? Konkretno, obzirom na sadašnju situaciju demografsku u Hrvatskoj, prioriteti se jednostavno moraju mijenjati. Jer u konačnici, kada je bilo potrebno, našlo se novaca i za branitelje, tako da obzirom na situaciju u zemlji i na demografsku katastrofu koja nam prijeti, a u konačnici i kolega Vidović kada je spomenuo mirovinsku reformu, sve više i više nam je upitan i taj prvi stup međugeneracijske solidarnosti kao takav u nekoj čak i bližoj budućnosti, ne toliko i dalekoj, tako da prioriteti kao takvi se svakako moraju mijenjati. Ali da bi se prioriteti kao takvi promijenjali, potrebno je u prvom setu krenuti s malim koracima.
jednostavno ovo što ste i vi napomenuli uz same reforme, već smo došli do situacije gdje opći konsenzus u društvu postoji, ali isto tako postoji i otpor prema reformama u trenutku kad se one ozbiljno kreću provoditi. Od koga? Što znači? Koga vi tu, dakle, koji su glavni kočničari? Nema jednog. Jako često se dogodi opća histerija i to jesu činjenice. Znači, njih ne treba zanemarivati. Ali upravo i za te činjenice postoje određeni načini kako doći do općeg zbilja, općeg socijalnog konsenzusa i što je kolega rekao, u više mandata provesti određene reforme. Načini na koje se dolazi do toga su step by step. Znači, idemo malim koracima. Jednostavno, u ovom trenutku, nažalost, izgleda da nismo u stanju provesti velike, ogromne reforme, pa čak smo spominjali sada ovdje reformu javne uprave gdje bi trebalo biti 5 regija, značajno se smanjiti broj javnih službenika, napraviti sve to da bude racionalno, da u konačnici rastereti se državni proračun, koji onda može ta ista sredstva ili čak i umanjena sredstva alocirati negdje drugdje. U konačnici tada bi se moglo razmišljati i o eventualno poreznom sustavu koji bi bio lakši za porezne obveznike, odnosno smanjenim poreznim stopama, jer eto sada kada se izmijenile su se porezne stope, odnosno umanjile vezano uz porez na dobit, već ove godine je prikazano da su prihodi od poreza na dobit veći. Jer je to onaj psihološki moment gdje se baza širi. Jednostavno, razina sive ekonomije se umanjuje i porezna baza se širi i sredstva koja se preljevaju u proračun su veća u konačnici. Ali da bi se do tih stvari došlo, mora se početi s malim stvarima. Ja ću vam kao primjer upravo u javnoj upravi. U ovom trenutku nema objektivne i realne šanse da u kratkoročnom razdoblju dođe do velike reforme javne uprave. Zašto? Ali jednostavno zato jer nema dovoljno volje. Ja bih voljela da ima i nadam se da će u idućem mandatu imati, iako od ove vlade to ne vidim. Oni to ne žele, da oni to žele, na tome bi već počeli raditi, već bi bili spremni određeni akti koji nisu spremni. Ali ono što je moguće... Ministar uprave se ne bi sama složio, imamo tu jedan moment... 5 regije, neće napraviti to. Znači, može se on slagati ili ne slagati, sam da dovrši. Reformu javne uprave, ja premijer je čak i u nekom trenutku je zaprijetio zapravo na ministrima da će imati neko prolazno vrijeme. Dakle, imali smo ovu situaciju s Agrokorom koja evo, će se riješiti ili se neće riješiti. U svakom slučaju primit će se kraju taj neki rok. Dakle, ako to bude riješeno u smislu da se postigne nagodba, da se konačno možda Agrokor malo izmakne iz tog fokusa ne samo vladinog nego i javnog, da se počnemo zapravo ministri baviti svojim poslom, dakle reformama, gdje je, kažem, premijer rekao da će imati neko prolazno vrijeme, pa u nekom uvjetno rečeno, možemo očekivati rekonstrukciju vlade, odnosno izlasku iz vlade onih ministara koji ne budu zadovoljili. Pa dobro, to je samo ono... se dogodilo, ne dogodilo, to meni ključno ne mijenja na stvari. Meni ključno mijenja na stvari da barem ove male reforme koje smo i ostavili u konačnici i mi iz Mosta u Ministarstvu uprave se dogode, a to su reforme koje se odnose na sustav upravljanja kvalitetom i e-poslovanje, koje u konačnici bi poslije dovelo e-ured, doveo do e-poslovanja, što bi olakšalo i našim poduzetnicima da djeluju, jer u konačnici to je ono što smo rekli, to je jednostavno sve međupovezano. I u konačnici u Austriji imate situaciju, jer ja sam vodila jednu firmu u Austriji, imate situaciju gdje u trenutku kada vi osnivate svoje poduzeće, u tom trenutku vi na jednom papiru, A4 papiru, obostrano ispisano, imate sve što vi morate zadovoljiti i sve ide putem e-poslovanja. To je vrlo olakšano poslovanje, ali isto tako to znači da svaki javni službenik se točno zna putem sustava tiketinga ko drži predmet, gdje je predmet. To umanjuje korupciju, to djeluje na jako puno slojeva društva. To su recimo te neke male reforme koje bi mogle dovesti do mindseta koji bi omogućio te veće reforme. Što vi kažete, ja gospodine? Znači, ključni problemi su zapravo u sferi ekonomije, bez obzira što i ova sociološka dimenzija ima apsolutno veliki značaj. Dakle, mi smo naprosto ekonomski neefikasna, nekonkurentna zemlja koja ne može generirati dovoljno kvalitetnih radnih mjesta da bi ona mogla biti atraktivna i privlačna građanima Hrvatske i onima koji bi eventualno trebali doći u Hrvatsku. Bez nekih 1.800.000-900.000 zaposlenih ljudi mi ćemo teško moći
generirati nekakav dohodak koji je potreban da alimentiramo sve te troškove u obrazovanju, zdravstvu, mirovinama i tako dalje. To znači, ako se te gospodarske reforme ne... Mi ne možemo graditi gospodarstvo na turizmu i ne možemo tražiti od Hrvata da budu jako sretni i da maštaju u budućnosti, da budu sobarice i da budu pomoćni radnici u kuhinji, jer mi takvih sada, ili da budu berači jagoda ili stočari. Dakle, mi moramo napraviti omogućiti gospodarskom sustavu da se razvija u pravcu generiranja radnih mjesta sa puno višom razinom, da tako kažem, stručnosti, znanja i sa većim udjelom znanja onome što ćemo proizvoditi. Mi smo mala zemlja, mali narod i mi jedino možemo uz visoki udio pameti i znanja u našim proizvodima možemo ostvariti rast koji nam je potreban. Sad se spomenulo isto jedan važan problem, a to je radna snaga. Dakle, ovoga tjedna na vladi je bilo odobravanje kvota dodatnih, znači ukupno 35.500 dozvola. Je li to rješenje zapravo na taj način da zapravo strancima ufuzimo jednostavno radnu snagu, jer nemamo, tu su zapravo radile mnoge države i rade prije nas, ali postoje neki otpori kao da, s obzirom na tu neku cijelu jednu veliku priču oko nezaposlenosti u Hrvatskoj, da treba dati priliku hrvatskom radniku, međutim takvih radnika nema. Ne, ma to je mit jedan koji već dugo traje. Od tih 140.000 registriranih nezaposlenih, 100.000 on se neće nikad zaposliti, to su potpuno nezapošljivi ljudi. I mi imamo veliki problem koji traje godina, prikrivene zapravo nezaposlenosti. Veliki broj ljudi u Hrvatskoj radi prekovremeno, dakle tu postoji nekakav prostor za rast zaposlenosti. I imamo još nekakve unutrašnje rezerve. Nama se mladi vrlo teško uključuju sporo i kasno u svijet rada. Svega 7% imate mladih zaposlenih i nezaposlenih. I nama se rano izlazi iz svijeta rada. Mojih vršnjaka je tek svaki peti zapravo na tržištu rada. To sa 60 godina, ljudi bi još trebali 5 godina raditi. Vrlo rano se ispada. Imamo jednu skupinu koju ja volim spomenuti, to je 512.000 osoba s invaliditetom u registru. Od tih 512.000 samo 17.000 ljudi radi. Dakle, to su još uvijek veliki, golemi radni potencijali tih ljudi koji se ne koriste. Ali zaboravimo da ćemo mi natalitetom, Hrvatska stari, Hrvatska se prazni, Hrvatska gubi radnu snagu. Bez dobre migracijske politike mi to nećemo moći riješiti. Prvi korak, ono što u SDP-ovoj strategiji stoji, prvi korak je da uspostavimo registar stanovništva. Mi nemamo pojma zapravo koliko nas ima ovdje. Mi znademo koliko ima koza, koliko ima ovaca, ali ne znamo koliko imamo ljudi, kakav je kapacitet tih ljudi, i ozbiljne zemlje imaju registar stanovništva. To se mora uspostaviti da ne bismo morali onda tragati po Njemačkoj, po Austriji, Irskoj, ne znam gdje. Da, jer vidimo zapravo i sada da ove podatke o migracijama, odlascima skupljamo upravo iz tih zemalja, dakle, s obzirom da nema u ovom trenutku točnih podataka. To su ti nekakvi mali koraci. Evo, ja već nekoliko godina pokušavam inicirati da se, to ne bi trebalo biti preveliki problem. Iz nekoliko baza podataka na razini popisnih jedinica se može formirati jedna kvalitetna baza gdje ćemo imati točan, precizan uvid koliko mi u Dvoru na Uniji ili u Kostajnici imamo pravnika, ekonomista, koliko imamo ljudi s ovim zanatom, kakvo im je radno iskustvo, život. Nema bez toga mi više ne možemo planirati bilo šta, niti u javnim politikama, niti u gospodarstvu, ako ne znamo zapravo taj ključni resurs ljude, koliko ih imamo i kakva je kvaliteta. Evo, samo kratko za kraj recite. Tu bi se nadovezala da apsolutno se slaže i mi imamo isto tako u svom programu nužnost jedinstvenog registra stanovništva, ali isto tako i nužnost jedinstvenog registra stambenih jedinica, koji isto tako u korelaciji sa samim stanovništvom omogući eventualno za upravo ono što ste vi rekli, rješavanje stambenog pitanja u određenim krajevima koji nisu poželjni za život sami po sebi. Da, i to je sastavni dio našeg programa. Imate 10.000 kuća u Slavoniji koje se prodaju po 10.000 eura. Mislim, zašto država ne uđe u to, u posjed takve kuća, kupi te kuće? I šta će onda s njima? Malo čas smo rekli, postoje ljudi koji žele ostati u poljoprivredi. Treba tim ljudima omogućiti da dobiju zemljište, da dobiju kuću, na taj način im pomoći, stimulirati ih da ostanu, i ne trebamo se mi brinuti hoće li oni znati proizvoditi ili neće. Ljudi koji imaju motivaciju, koji imaju želju da se tim poslom bave, država ih treba u tome pomagati, u tome stimulirati.
Gospodo, hvala vam lijepo što smo zapravo još jednom otvorili ovu važnu temu. Naravno, čućemo i sutra od predsjednice koje su njezine demografske mjere i naravno kada će profunkcionirati i koliko sastanaka će međuvremenu biti ove radne skupine koja djeluje pri vladi. Hvala još jednom. Hvala vam na pozivu. Mi idemo na kraću stanku, nakon toga ponovno se vidimo u studiju. Najvažnije događaje tjedna s nama ove nedjelje komentiraju Jasmina Popović s HRT-a i Jurica Kebler iz Jutarnjeg lista. Drage kolege, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Naravno, današnju nedjelju otvaramo sa pričom tjedna. To je svakako optužujuća presuda za Zdravka Mamića i ostale. Naravno, posjećamo se na tu priču i na bijeg Zdravka Mamića preko granice. Nekad najmoćniji, danas krivi. Nakon 97 ispitanih svjedoka, stotina dokaza predočenih kroz 14 mjeseci suđenja, tročlano sudsko vijeće u Osijeku izvan svake sumnje zaključuje sve su radili kako bi napunili svoj privatni džep službenim novcem Dinama, a potom pokušali prikriti svoje ilegalne poteze. Te ih sud uz primjenu članka 51 KZ kroz 11 osuđuje na jedinstvene kazne zatvora, i to prvo optuženo Milana Pernara u trajanju 4 godine i 2 mjeseca, drugo optuženo Zdravka Mamića u trajanju 6 godina i 6 mjeseci, treće optuženo Zorana Mamića u trajanju 4 godine i 11 mjeseci, dok drugo optuženo Damira Vrbanovića za kazneno djelo iz točke 3 temeljem članka 246 stav 2 KZ kroz 11 osuđuje na kaznu zatvora u trajanju 3 godine. A što se u stvari dogodilo? Od samog početka tužitelji tvrde Mamić je lažirao ugovore Lovrena i Modrića s Dinamom kako bi dobili puno više nego što su trebali od transfera u Tottenham, odnosno Lyon. A obrane uvjeravaju, nije lažirao. Sud zaključuje jest. U cilju da sebi pribavi znatnu protupravnu imovinsku korist na štetu NK Dinamo i to neosnovanim isplatama velikih iznosa s računa NK Dinamo, iako je znao da igrač Luka Modrić u trenutku odlaska iz NK Dinamo nije imao pravo na podjelu transfernog obeštećenja. A potom su taj novac Modrić i Lovren proslijedili direktno u Mavićeve ruke. Unaprijed zamišljena i detaljno isplanirana krađa nepobitno je dokazana. Što se tiče kaznenopravnih sankcija, uzimajući u obzir kratko usmeno obrazloženje sudskog vijeća, smatram da su iste u ovom trenutku preblage, pogotovo uzimajući činjenicu da sud nije našao niti jednu otegotnu okolnost na strani niti jednog okrivljenika, što smatramo da apsolutno te otegotne okolnosti koje smo u krajnju liniju i rekli u završnom govoru postoje. Pa, kao što je rekao kolega Mišković, sigurno da smo zadovoljni. Zadovoljni smo u onom dijelu osuđujuće presude. Znači, zadovoljni smo sa osuđujućim presudom. Nakon Mamićevih optužbi da se vršio pritisak na suce, DORH je jučer objavio kako su službeno pokrenuti izvidi kako bi se potvrdili ili demantirali ti navodi. Dok se to ne istraži, trebalo se čekati s presudom, smatraju Mamićevi odvjetnici. Moje mišljenje je da ova presuda ne samo da nije pravična, da nije pravedna, nego i nezakonita. Ova presuda ne može biti zakonita. Dobro. Miljević ponavlja i da nitko iz trenutne uprave i skupštine Dinama nikad nije rekao da je klub pokraden, a ako nema štete, nema kaznenog djela. Bizarno, ali baš zato, umjesto da sudac naloži da 52 milijuna kuna Zdravku, a 26 milijuna kuna Zoran Mamić moraju vratiti u klub iz kojih su te milijune i ukrali, danas sudac daje nalog da te milijune vrate u državni proračun. Dakle, Dinamo neće dobiti ni kune, a mogao je da je tražio, ali nije. Ivan Skorin, N1 Osijek. I sasvim pristojne udaljenosti Zdravko Mamić prima novinare da izjave komentira, docira. Jednom riječju glumi žrtvu sustava. Ovo mi sve svejedno, je li to 5, je li to 2 godine, je li 12 godina, ili 15, ili 20, to mi apsolutno ništa ne znači. Jer ja ću istinu dokazati i ja ću na kraju pobijediti. Isključivo istinom. Istina može se spoticati, ali nikad ne može izgubiti. Ono čime sam zastrašujuće, to je na emotivnoj razini, razočaran, to je ta jedna bešćutnost i drskost sudskog vijeća, koje zna da mi nismo krivi, a ipak je izreklo presudu. Ja sam siguran da oni znaju da mi nismo krivi. I ja ne mogu shvatiti da postoje takvi ljudi.
i što su to ovi koji su ih stiskali imali o njima, da ih tako ucijene i da ih izreketare da mogu donesti takvu... Pa stiskali su ih određeni ljudi koji su bili zainteresirani da do te presude dođe. To je ta jedna duboka država. Jer ovi organi, znate, koje mi gledamo na televiziji, ministri, parlamenti, vlade, predsjednici, pa to jednostavno uopće ne funkcionira. Da ja ne pratim praznom puškom, da ja imam jako puno saznanja i o političarima i ljudima u pravosuđu i u državnom odvjetništvu i ako ne ide zakonski, ako ne ide lijepo, ide opet zakonski, naravno, ali ovim drugim sredstvima. Čuli smo dakle i Zdravka Mamića. Je li vas iznenadilo što je pobjegao preko granice u BiH? Pa ne, to je postala neka uobičajena izbjeglička ruta za ljude koji u Hrvatskoj se nađu pred pravosuđem, a osobito za taj dio ljudi koji su godinama činili stupove društva i koji su sebi napravili alternativne kuće, dokumente, sve što je bilo potrebno da bi u slučaju potrebe mogli imati zaštitu sa te strane. Tako da ovo što je napravio gospodin Mamić je bilo u skladu, s obzirom da smo to već vidjeli, bilo bi u skladu sa očekivanjima. Drugo je ono što je on govorio, da će se braniti, da će ostati ovdje, ali u principu to je jedan potez koji je logičan za tu vrstu ljudi. Je li to potez očenika ili kukavičluk, kolega Kebler? A to je, što kaže Jasmina, potez koji smo svi očekivali. Niko nije očekivao da će Mamić ostati ovdje i otići u zatvor i onda proći sve ono što bi prošao svaki obični građanin Hrvatske. U svakom slučaju, meni je jako teško govoriti o Mamiću zato što osobno niti znam, niti razumijem sve ovo što se događalo. Dakle, tu se sigurno radi o velikim novcima, sigurno se radi o mutnim poslovima, kako su vjerojatno svakdje kad je riječ o transferima velikih igrača. Je li to na sudu dokazano, nije dokazano, to sad svako može imati od nas nekakvu svoju osobnu percepciju. Mi smo ga proglasili već sad kriminalcem. Šta će se dalje događati s Mamićem, isto jako teško reći. Kao laiku, potpunom laiku, kada je riječ o nekakvim sudskim stvarima, meni je malo čudno da imate jedan sudski proces na kojem zapravo ništa ne dokažete. Šta dokažete? Ključni svjedoci kažu da ne, ovi koji su oštećeni kažu nismo oštećeni, a ovi ga proglase krivim. Ha, možda... Dobro, bilo je tu promjena iskaza, znamo također bilo je promjena da iskaza. Se istražuju i dva naša reprezentativca, da. Lovren i Modrić, kapetan reprezentacije. Dakle, priča je prilično teška. Prilično teška je, komplicirana. Međutim, ona više manje pokazuje Hrvatsku kako smo živjeli i kako još uvijek živimo. Dakle, pokazuje da su neki ljudi apsolutno privilegirani u toj zemlji i s druge strane prikazuje da obični ljudi koji zbog ovrhe, ne znam, imaju komplikacija i život im stane, žive jednim sasvim drugčijim životom. I to je problem zapravo Hrvatske. Mamić je zapravo na neki način pokazatelj stanja u hrvatskom društvu. Da, ali pokazatelj vjerojatno je stanje u hrvatskom pravosuđu. Zanimljiv je ovaj moment. Zapravo sad smo ustanovili da nikoga nije pretjerano iznenadilo to što je otišao u BiH, tamo potražiti utočište, kako bi se reklo, i tu je samo nastavak te plejade osoba koje su pobjegle u susjednu BiH. I sada se tu vraćamo na ovaj politički dio, trebali mijenjati zakone. Dakle, bivši ministar pravosuđa, SDP-ovac Orsat Miljenić, kaže da treba mijenjati tu zakonsku osnovu u smislu da optuženicima protiv kojih se vodi postupak se ujedno i zabrani prelazak preko granice do okončanja postupka. Međutim, činjenica je da se to moglo onda napraviti u mandatu. Dakle, iskustva Zdravka Mamića nisu prva. Mogla je država reagirati prije i promijeniti to. Ali mi se zapravo cijelo vrijeme bavimo nekako, odnosno ne mi, nego političari i vlast, retroaktivno mjesto da djeluje proaktivno kako bi zapravo na neki način se izbjegla ova priča da se zapravo jedan Zdravko Mamić na ovaj način ruga hrvatskom pravosuđu. Pa nije samo Zdravko Mamić, sjetimo se i Josipa Gucića, sjetimo se na koncu i Ivice Todorića. Ovo što kaže Mamić, meni je sve jedno, to 5 ili 12 ili ne znam koliko godina, da je ispod 5, on bi vjerojatno ostao u Hrvatskoj, držao bi svaki dan presice i ga tumačio kako on uvijek, što i sad tumači, kako on uvijek još uvijek izuzetno moćna osoba koja svako malo potegne, ja puno znam o političarima i o pravosuđu. Dakle, cijelo vrijeme postoji taj nekakav osjećaj da Mamić jako puno zna.
zna što bi moglo kompromitirati ljude, pa da je on vjerojatno i dio svoje sigurnosti, dok je govorio ono što je govorio u sudu, izvlačio iz toga misleći da mu se to ne može dogoditi. Da je dobio ispod 5 godina, on bi se mogao braniti sa slobode i možda bi ostao u Hrvatskoj. Već samim tim što je ta kazna viša od toga, njega je natjerala u bijeg. S druge strane, ta fascinacija odlascima u Bosnu i Hercegovinu je posljedica toga što smo svi već shvatili da onda nema izručenja. Jel? Dakle, da smo se mi držali zakona kao država i da smo primjenjivali i ove koje imamo, vjerojatno bi bilo lakše dio tih ljudi zadržati. Nekako imam dojam da uvijek kad su ovakvi procesi u pitanju koji su medijski izuzetno atraktivni, gdje su ljudi ispolarizirani, dakle mi ovdje imamo ljude koji jako brane Mamića i kažu da je nevin, ove koji su u startu uvjereni da je kriv pa se više ni ne treba ići na sud maltene. Dakle, cijelo to vrijeme mi država šalje poruku da su ti zakoni rastezljivi, da se mogu primjenjivati ili ne. Opozicija je uvijek naknadno pametna, znaju što je trebalo učiniti kad su bili vlast, to nisu učinili i to daje taj osjećaj u stvari i iz toga izraste nepovjerenje prema pravosuđu. Da, nismo svi jednaki pred zakonom, da se ne primjenjuju ista pravila, da se može progledati kroz prste, da se može dati vrijeme. S druge strane, dio tih ljudi je siguran da neće biti uhićen. I to je ono fascinantno kod mnogih od tih ljudi, ne samo u Hrvatskoj, nego i u regiji, koji su završavali u takvim procesima, da oni dođu u situaciju da svojima najbližima kažu neće mene moji hapsiti. Evo, dakle, da, ima li tu jedan zanimljiv trenutak, odnosno moment u pravnom smislu. Dakle, to je taj ugovor potpisan sa BiH, sporazum iz 2012. koji podrazumijeva izručenje vlastitih državljana, na koje kada se pojavila ta informacija možda nakon dan, dva, je zbunila i pravosuđe u Bosni i Hercegovini, ali hrvatsko pravosuđe. Zapravo mnogi nisu u prvi mah, pa ni ministar Bošnjaković znao može li se postupati po tom sporazumu. Ono što je tu olakotna okolnost za Mamića je činjenica da, s obzirom da je taj sporazum potpisan u 11. mjesecu, a njegova djela datiraju iz kolovoza te iste godine, dakle 3 mjeseca je zapravo prekasno da se može primijeniti taj ugovor. Međutim, jako puno govori zapravo o tome koliko ni sami ministri s jedne i s druge strane ne poznaju vlastite zakone i ni međunarodne sporazume koje su potpisali. To je činjenica, to je jasno. Tu se radi, dakle, o tim malim pravnim zakulisnim igrama koje je Mamić iskoristio i koje je Mamić znao. Mislim, je li ga se moglo spriječiti da ode iz Hrvatske? Vjerojatno se i moglo da se htjelo. On je dan ranije otišao u Bosnu i Hercegovinu. Mislim, imate masu mogućnosti da, ne znam, na granici ga to i 24 sata na neki način pokušate spriječiti da ode, ali to se nije učinilo. Očito se računalo s tim da će Mamić otići, računalo se će Todorić otići, računalo se da će Kutle otići. Dakle, to je za sada jedan sistem, obrazac koji funkcionira i dakle, to su ti povlašteni hrvatski građani koji, bez obzira na sve šta im se stavlja na teret, oni nalaze u Bosni i Hercegovini oazu u kojoj za sad mogu funkcionirati. I to obje strane znaju. To svi znaju. Da, obje strane znaju. I oni koji su pred presudama to znaju da imaju još neko vrijeme da odu i ovi koji donose presude, odnosno ministarstvo koje bi trebalo vjerojatno povući neke poteze da ih zaustave ako želi, i oni to znaju. Dakle, uvijek se stvori taj nekakav vremenski prostor u kojem oni imaju mogućnost isklizati i onda se odjedanput svi čudeno. Mislite li ili očekujete da bi Bosna i Hercegovina mogla dalje vući pravosudne korake, dakle da Mamić završi u BiH zatvoru? Imamo tu zanimljive slučajeve, recimo čini mi se da Miroslav Kutle. Za djela koja je osuđen u Hrvatskoj, u Bosni i Hercegovini nisu bila kaznena djela i čovjek je zapravo slobodan. Je. To je to. Opet imate, dakle, Glavaš je bio u zatvoru. Dakle, mogućnost da u konačnici Mamić završi u BH zatvoru postoji. To je njihov ministar rekao. Ali kako će se to sve dalje odvijati, to je zapravo vrlo teško reći. Dakle, sad predstoji proces, vjerojatno je protiv dva istaknuta hrvatska nogometaša koji imaju svoju priču. Imate još nekoliko tih procesa koji će se voditi protiv Mamića. Dakle, to je jedna trakavica koja će se sigurno godinama vući, a Mamić sigurno još dosta dugo neće biti pred dilemom hoće li ići u zatvor ili neće. Kako biste cijenili zapravo njegov nastup? On je zapravo vrlo specifičan u njegovom stilu, trajao je sat vremena, to njegovo prvo komentiranje presude, međutim izrečene su neke ozbiljne prijetnje na račun ljudi koji, odnosno organa gonjenja, možemo to tako reći. Koliko su te prijetnje opasne? Treba li ih shvatiti ozbiljno? Vidimo da je DORH tu pokrenuo neke
radnje, što bi se reklo? Pa mislim da u našem društvu koje je zasićeno i mržnjom i govorom mržnje i prijetnjama zbog raznih stvari, treba svaku prijetnju shvatiti ozbiljno. Ovo što je rekao Mamić nije bezopasno. U smislu, sjetimo se da je na njega pucano lani, da mi nikad nismo saznali epilog te priče, tko je pucao, što se u stvari dogodilo. To je prebačeno isto na BiH, kao to je njihova odgovornost, tamo se dogodilo, međutim nikakvog nastavka te priče nije bilo. Dakle, s obzirom na to da Mamić u Hrvatskoj ima i puno ljudi koji ga podržavaju i koji ozbiljno shvaćaju njegove riječi, svaka takva izrečena prijetnja se mora ozbiljno shvatiti. To što on svaki put stavi ogradu, imam jako oružje, ali ne mislim na ovakvo oružje, ili znam jako puno o ljudima, ili sad će Hrvatsku zatresti bomba, jel, kad ja nešto kažem, to je sve pokušaj njegov da kontrolira situaciju. S druge strane, u nekim trenucima kad se ugase kamere, pa se uhvati još možda 10-15 sekundi, mi vidimo čovjeka koji je ozbiljno zabrinut. Dakle, nije njemu ovoga to ni laka situacija, koliko god on pokušava zadržati onaj imidž Mamića na koji su ljudi navikli. I treće, ja mislim da će ovo što je Jurica rekao, da će on sa svojim odvjetnicima vrlo pažljivo pratiti situaciju. Ima još zemalja koje ne izručuju, on je do daljnjeg nepravomoćna presuda, on se smije žaliti, ne smije nego i mora se žaliti ako misli da je nepravedna. Prema tome, to može trajati još godinu, dvije, tri. On je praktično u Hrvatskoj tako dugo da ga na ovaj način mediji prate. On ima u svakom trenutku mogućnost obratiti se hrvatskoj javnosti, hrvatskim političarima, hrvatskim sucima, hrvatskim nogometašima. Prema tome, šta, on je samo izmjestio svoju lokaciju. Dobro, kad si sada spomenula ovo obraćanje nogometašima, da je također jednu neugodnu izjavu upravo Lovrenu i Modriću prije svjetskog prvenstva u Rusiji. Dakle, rekao je da ne razumije kako će oni moći zapravo igrati za državu koja ga je osudila. Da, on je sigurno razočaran što niti Lovren niti Modrić nisu reagirali na neki način. E sad, kakvi su to njihovi međusobni odnosi, isto mi ne znamo, ne možemo, možemo samo pretpostavljati. Imamo, dakle, ovo što je Smira rekla, samo još jedan detalj dalje, dakle, imamo isto nekad nerazjašnjenu situaciju da je bivšem državnom odvjetniku Cvitanu bila dodijeljena policijska pratnja, obitelj i tako dalje, dakle, sigurno nešto ozbiljno se događalo. I još uvijek je i navodno, dakle, sad to opet su pretpostavke, tu isto ima nekih elemenata koji vuku prema tom slučaju Mamić. Je li je, nije. Dakle, mi zapravo od toga svega ne znamo tako reći ništa. Imamo, možemo reći, i ovu drugu situaciju koja ide Mamiću u korist. On je vodio jedan klub u hrvatskim prilikama, vrlo uspješno, ne znam, 200 zaposlenih je u Dinamu, nekakve novce imaju, vidimo da, ne znam, drugi klubovi jedva preživljavaju. On je to znao raditi, dakle, kao menadžer sigurno je bio sposoban. Dakle, to, tu gdje je puno novca, očito je i puno problema. I to u Mamićevom slučaju imamo najbolji primjer. Da li postoji ta jedna velika spona, zapravo do jučer nedodirljive Mamić, postoji ta spona između politike, nogometa pa i pravosuđa. Znamo da je zapravo cijeli ovaj slučaj upravo zbog veza koje Mamić imao sa nekim zagrebačkim sucima premješten u Osijek. Koliko su duboke te... Gdje se novac vrti? Tu je i politika, tu su naravno i svi ljudi koji su bliski i politici i svemu tome. Sigurno da neki tragovi vode i u tom smislu, oni imaju neke prijateljske, on je specifičan čovjek kao takav. Dakle, družio se sa hrvatskim političarima, družio se sa sucima, odlazio je, radio je večeru za predsjednicu. Dakle, puno je toga sigurno u igri. E sad, koliko on zaista zna ili je to pucanju prazno, to ćemo isto vidjeti. I Todorić je najavljivao senzacionalno otkrića, pa i za sad nismo vidjeli. Tako da to je isto sve samo pitanje dana kad ćemo biti pametniji u slučaju Mamići ili će ostati sve na ovome što sad znam. Spomenuo se zapravo odnos sa predsjednicom. Smira, kako ti komentiraš činjenicu? Znamo da se zapravo zbog ovog slučaja plaćanja rođendanskih večera bavilo povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa. Zbog čega se predsjednica uopće dovela u situaciju da se mora braniti od takvih optužbi, da je javnost propitivala zapravo tko financira to?
A iz zadnjih Mamićevih izjava možemo vidjeti gdje on govori kako je upoznao predsjednicu, kako je on bio jedan od rijetkih ljudi koji je vjerovao u to da ona može postati predsjednica, kako je bio i donator u kampanji. Zanimljivo je recimo kada on kaže ja nisam član HDZ-a, ali su me pozivali na svoje skupove jer ja za sobom vučem naravno i neke glasove u onoj stranci kod koje se pojavim. Dakle, on je cijelo vrijeme figurirao kao čovjek koji ima tu neku društvenu moć i s kojim je poželjno biti u društvu. Vjerojatno je predsjednica koja je živjela prvo u Washingtonu, potom u Briselu, kada je kretala u kampanju, ona se oslanjala i na takve ljude koje su je preporučili, koje je upoznala itd. i dovela je sebe u situaciju da se stalno preispituje u stvari i njezina inauguracijska publika, jer je tamo bilo ljudi koji su kasnije isto tako došli u sukobu sa zakonom ili prije toga već bili u sukobu sa zakonom, pa se onda pojavila i ta priča kao Mamića. Mi se sjećamo njezinih pokušaja da ona to minorizira, da ona to opravdava, međutim ostala je sjena, ja? Tim prije što cijelo vrijeme ne znamo ni zbog čega je morao otići ravnatelj SOA-e, cijelo vrijeme se provlače kroz neke portale i kroz medije ta neka veza koju ona imala ne samo sa Mamićem, nego i sa još jednim dijelom ljudi iz tog javnog života koji su eto rubni, suspektni ili su, kako mi to volimo reći, kontroverzni. Dakle, kad dođete u situaciju da vam je to neki enturaž, neko okruženje, onda dobijete izbore i u svom mandatu morate provesti dosta vremena objašnjavajući. Na kraju krajeva to morao raditi i predsjednik Mesić bivši, jel, koji je, ne znam, cijelo vrijeme objašnjavao da se samo rukovao sa Petračem ili da je nekog samo sreo na nekom rođendanu ili negdje usput. Dakle, to ide uz političare u onom trenutku kad dobivaju funkcije, oni moraju biti jasni da postoji i neka njihova prošlost i da će se ta prošlost preispitivati. Predsjednici se eto dogodilo prijateljstvo sa Zdravkom Mamićem i s obzirom na njegovu trenutnu poziciju, to je nešto što, evo vidimo, on pokušava otkloniti od nje, doduše ponekad to zvuči vrlo sarkastično, a s druge strane ona se pravi da se ništa nije dogodilo i da ne mora o tome ništa reći. Kolege, hvala vam za sada, mi idemo na kraću stanku pa se ponovno vidimo u studiju. Bilo je to pitanje vremena. Najprije su se pobunili protiv Istanbulske konvencije, a onda uputili jasne kritike na saboru stranke. Davor Ivo Stier i Miro Kovač smijenjeni su s pozicija političkog, odnosno međunarodnog tajnika HDZ-a. Obojica tvrde da će i dalje savjesno i s puno žara raditi za stranku. Premijer je poručio ništa osobno. Kad nestane povjerenja, smjene su logičan potez. Nekad mu je bio desna ruka, pomagao s prikupljanjem potpisa, zajedno su rušili Karamarka. Danas ruše jedan drugog.
nakon dvije godine suradnje zahvalio sam se kolegi Stieru. Ukoliko procijenim da mi suradnici koji bi trebali obavljati i na terenu i sa drugim političkim partnerima aktivnosti koje su na tragu politike stranke, mene kao predsjednika i vodstva stranke, nisu na tom tragu, onda tražimo nova rješenja. Nema tu ništa osobno. Po principu ništa osobno smijenjeni su Davor Ivo Stier i Miro Kovač. Dakle, nemojte svesti ovo na neke osobne razine. Ja nisam čovjek koji će sada govoriti o nekom razočarenju, niti o nekom kukanju, nego idemo vidjeti kako sada graditi. I zato kažem, jedna faza je završena. Nakon Hrvatske dolazi HDZ, a nakon HDZ-a dolazi Miro Kovač. Ja ću tako ponašati, znači boriti se za Hrvatsku, boriti se za HDZ i naravno uklopiti se u cijelu tu priču. Moja savjest je čista. Svima je savjest čista, nitko nije razočaran, ničiji ego nije povrijeđen, ali na predsjedništvu stranke analiziralo se tko je dobio veći pljesak na izvještajnom saboru. Hvala lijepa kolegi Stieru. Na izvještajnom saboru je predsjednik stranke govorio pred nekih 6 do 7 tisuća ljudi i dobio je najveći aplauz. Svi koji su govorili, ako je, vi spominjete, govorili su u trenutku kad je u dvorani bilo možda 500-600 ljudi. Jučer smo imali analizu svih govora, svih aplauza, svih negodovanja i jasno se vidi da su svi govori članova predsjedništva stranke, naročito predsjednika Plenkovića, naišli na sveopće odobravanje svega članstva. Kako ste to mjerili? Pa evo, tu je analizu radili za službu unutar stranke. Koma pljesak najdulje traja? Pa naravno, predsjedniku stranke, predsjedništvu. Lovro Kuščević ima razloga za zadovoljstvo. Preživio je pad vlade Tomislava Karamarka, a sad je zamijenio i Stiera na funkciji političkog tajnika. Novi međunarodni tajnik je Davor Božinović, sve ljudi od povjerenja Andreja Plenkovića, no bez prave podrške među članstvom. Zašto ste jučer na sjednici predsjedništva mjerili koliko je kome pljeskao na sabor? Ne razumijem pitanje, koje mjerio? Dakle, gospodin Kušić nam je rekao da ste jučer na sjednici predsjedništva gledali koliko se kome pljeskalo, koliko se dugo pljeskalo, na čiji govor. Ovo držim jednim pitanjem koje je zlonamjerno jer se nije zašto? Tako šta događalo. I... Znači da je gospodin Kušić lagao? Ne, gospodin Kušić sasvim sigurno nije rekao na taj način. Ma ne, nije se to mjerilo, niti je ditko mjerio, već je kolega Kapulica iznio sam, pa da je pogledao još jednom opći psav, iznio ovo podatke, ali da je netko mjerio, nije. Bez obzira tko je dobio veći pljesak, Andrej Plenković je svjestan da ima sve jaču stranačku oporbu koja se više ni ne skriva. Između Hrvatske države i naroda i ponora stoji samo HDZ. Dakle, taj ponor znači umjesto da se 200-300 tisuća mladih ambicioznih vrati u Hrvatsku, da nam još ode 200-300 tisuća mladih ljudi. Ja mislim da je snaga HDZ-a u zajedništvu, a to zajedništvo u 21. stoljeću ne znači jednoumlje. Povijest HDZ-a ipak uči da u stranci najbolje prolaze oni koji misle jednako kao i predsjednik, ali samo do trenutka kad shvate da se i tom predsjedniku bliži politički kraj. Elvir Mešanović, N1 Zagreb. U ovom prilogu nekako leitmotiv je bio taj pljesak čuveni koji se spomenuo na predsjedništvu. Ja isto ne vjerujem da se o tome nešto ozbiljno raspravljalo, ali spomenuto je završilo u medijima i na kraju su se zapravo sugovornici iz HDZ-a čupali iz toga kako su znali i umjeli. Međutim, vratimo se zapravo na ovu smjenu dvojice dojučerašnjih suradnika Andreja Plenkovića. Dakle, je li to bilo očekivano nakon sabora? Bilo je tu zapravo nekakvih potezanja tih smjena i ranije, posebice nakon Istanbulske konvencije, ali tada se razmišljalo o tome da bi i Miro Kovač i Davor Ivo Stier mogli biti prijetnja saborskoj većini, da bi se mogli na neki način odmetnuti, povući sa sobom još dio kluba HDZ-a. Međutim, Plenković je procijenio da je taj trenutak upravo sada, da nakon tog sabora, tih kritika koje su bile daleko izraženije kada je u pitanju gospodin Stier, da povuče te poteze, zapravo im zahvali na suradnji. Je li iznenađujući ovaj trenutak i... Pa evo, kad smo već kod teme HDZ-a i SDP-a i Jasmini, meni to su draža tema nego Mamić,
Dakle, da će Stier i Kovač biti smijenjeni, bilo je potpuno jasno već kad se radilo o glasanju o Istanbulskoj konvenciji. Dobro, ali oprostite, nisu oni bili jedini. Nisu oni bili jedini. Istanbulska 14 zastupnika, između ostalog i zamjenik Milijan Brkić, koji je čak koketira s ovim referendumom, to možemo nešto kasnije, dakle, pa mu se nije ništa dogodilo. Odnos Stiera i Plenkovića, oni su prije svega bili prijatelji. I oni su imali problema već u komunikaciji dok je sastavljena vlada. Dakle, Stier u jednom trenutku prijetio da će otići u Bruxelles, da će se vratiti natrag. Dakle, očito nije već tad bio zadovoljan nekim rješenjima koje je Plenković nudio. Prvi ozbiljni problem je bio kada je Plenković prekinuo suradnju s Mostom, a Stier je bio isključivo za da se nastavi suradnja s Mostom. I tada je već zapravo bio kraj njihove neke komunikacije. Dakle, on je bio politički tajnik od koga se ništa nije pitalo. I bilo je stvar vremena kada će Plenković ocijeniti da ga treba promijeniti. Plenković je držao zato što Stier ima jednu tako solidnu poziciju u tom desnijem krugu unutar HDZ-a. Međutim, kad je došlo do te Istanbulske konvencije, budući da oni zapravo godinu dana on nije sudjelovao u ničemu, nijednoj odluci Stier nije sudjelovao, kao ni Kovač. Dakle, Kovač kao međunarodni tajnik više nije ni sa EPP-om imao nekakve bliske kontakte. S Plenkovićem nikad nije imao jedan ozbiljni duži razgovor kad je riječ o vanjskoj politici. Dakle, bilo je samo pitanje tajminga kada će on to promijeniti. Kad je riječ o Brkiću, druga je situacija, puno kompliciranije. On je izabran, on je zamjenik i njega nije lako. Mislim, to mora biti novi izbor i sve ostalo. Ovo dvojica su, dakle, to predsjednik stranke može imati svoje suradnike koje hoće. I on je, Plenković je ocijenio da je sad trenutak te promjene i napravio je vrlo jednostavno i lako time da naravno da HDZ je takva stranka da tu neće biti potresa dok je šef čvrsto u stolici. Kad je reč o Stieru, on je jedan zanimljiv čovjek, apsolutno zanimljiv čovjek. Sve ono što je on govorio na ovom izvještajnom saboru, ja mislim da mnogi podržavaju koji nisu HDZ-ovci, jer to stoji. Koliko će on iz ove čudne pozicije koju sad ima to moć provesti, koliko on kalkulira da će sutra biti jedan od kandidata na stranačkim izborima za šefa stranke, to je druga stvar. Siguran sam samo to da Plenković, ako će ići za drugi mandat šefa HDZ-a, će imati jake protukandidate i neće to lako izboriti. Dobro, to je pozitivno, to je dobro da imaju više kandidata. Međutim, kad govorimo o Stierovim zapravo nekakvim kapacitetima, utjece u samom HDZ-u, dakle, on nije demantirao da se neće kandidirati. Naravno, nije trenutak sada. Svakako, nekakvi izbori su uvijek i unutar stranački nakon parlamentarnih izbora. Dakle, ima tu još dosta vremena, što bi se reklo. Međutim, njegova pozicija u Saboru, i tu je naglašavao i ovih dana da će glasati po savjesti, to nije sjelo Plenkoviću ni onda kada je pitanju bila Istanbulska konvencija. Koliko će se zapravo ta nekakva politička borba unutar samog HDZ-a voditi sada i u parlamentu? Borba će se voditi cijelo vrijeme i Plenković će imati cijelo vrijeme nekakvu primisao da mu se to može dogoditi, iako je pretpostavka da HDZ ipak racionalno razmišlja s obzirom da je na poziciji vlasti i da ne želi osipanje u ovom trenutku, ali to je neka vrsta stalno zapete puške prema Plenkoviću. On je poslao jasne poruke Stieru i Kovaču da oni mogu birati svoj put politički dalje. Ako je to za njih izlazak iz stranke, evo, slobodno, otvorena su im vrata, dajući im do znanja da će on te ruke koje će nedostajati negdje drugdje naći. Samim tim što će se, recimo, riješiti njih koji su desnije od Plenkovića, on može naći neku kompenzaciju za to. S druge strane, Stier je njemu poslao poruku da će inzistirati na građanu svoje liderske pozicije unutar HDZ-a. Plenković za sad je izabrao premijersku poziciju kao važniju poziciju. On je u stvari na neki način žrtvovao poziciju i svoju snagu u stranci, jer nema ni vremena, očito ni energije, a i možda je shvatio što HDZ doista jest u odnosu na njega. Ja? Da bi gubio vrijeme na to, on će pokušati uvjeriti javnost, vidjeli smo i to i po govoru u Minhenu, da nam je odlično, nam je dobro, da su to sve zasluge vlade, da s druge strane postoji jedno rasulo, a s druge strane političkog spektra, i da HDZ ne bi trebao krenuti putem SDP-a koji izbacuje svoje
svoje članove ako se s njima ne slaže, nego da je sad HDZ jedna vrlo demokratska stranka koja ovoga doduše ima pljeskometar, da se zna kako ovoga tko kotira, ali koja će tolerirati i ljude koji drugačije misle. E sad, to može ići do prve kritične situacije, do prve situacije gdje budu neki lila odnosi, gdje će biti jako precizna vaga da se vidi jel postoji ta jedna ruka više ili jedna ruka manje, i nema sumnje da će to Stier koristiti. Ja pretpostavljam da je njima u Briselu, kada su stvarali taj plan da preuzmu HDZ, situacija izgleda drugačija. Prvo, oni su bili svi u vrlo prijateljskim odnosima, Ivana Maletić i Dubravka Šuica i Stier i Plenković. To je bila jedna ekipa koja je vidjela više manje stvari grubo na isti način. Ono gdje su se oni razišli su detalji. Stier je očito procijenio da on može u tom trenutku proći u HDZ-u, ali da neće proći u javnosti. A Plenković je trebao biti glava, dok je Stier trebao biti vrat. Jel? Ja mislim da su oni u stvari nekako tako to koncipirali. Međutim, onda se dogodio taj raskol koji je svjetonazorski u stvari. Plenković ne želi jedan dio one političke energije koju vuku desniji od HDZ-a u stranci, i on to želi promijeniti. E sad su oni naprosto našli se na raskršću. Plenković je imao mogućnost da to raščisti, da na kraju krajeva širi svoj bazen na drugoj strani prema centru, jer mu je jasno da politička situacija u Hrvatskoj je naprosto toliko trusna i toliko nedefinirana sa novim političkim opcijama koje se pokazuju, da je pokušao u stvari negdje zagrabiti i taj prostor. Da bi to napravio, on mora od sebe udaljiti ovaj ekstremni desni. Već smo spominjali zapravo poziciju Milijana Brkića. Mnogi zapravo u imenovanju Lovre Kuščevića političkim tajnikom HDZ-a vide zapravo Brkićeve prste, da je to njegov čovjek. S druge strane, Plenković se izabrao sebi odanog čovjeka, to je ministar unutarnjih poslova Davor Božinović, koji je bio prije toga i u vladinom uredu. Utjecaj Milijana Brkića, koliko on zapravo vodi igru iz pozadine, on nije pozadinski igrač manje više, međutim u ovim nekakvom tektonskim pokretima koji nisu možda toliko snažni u ovom trenutku u HDZ-u, u ovom trenutku dao je potporu Plenkoviću. Dakle, Brkić isto ima jednu svoju koncepciju koju ostvaruje, i svjestan je da nije u ovom trenutku, da nije ovo trenutak da se ruši Andreja Plenkovića. Što on osobno misli dugoročno, to je isto veliko pitanje. Dakle, mi imamo situaciju da je Stier samom Plenkoviću u oči te sjednice gdje je bio smijenjen dao na znanje da je Brkić mu opasni konkurent, što naravno Plenković zna i bez Stiera. Kažu neki istaknuti HDZ-ovci da Brkić više ne krije ambicije da preuzme stranku u nekom određenom trenutku ako Plenkoviću zaista kola krene nizbrdo, uz nekakvu varijantu da ne bi bio premijer, nego da bi to bio neko drugi i tako dalje. Dobro, dakle, to smo već vidjeli na primjeru Tihomira Oreškovića. To nije funkcioniralo, naravno. Da, dakle, i to neće... Koliko je izvedivo da bude taj scenarij, dakle, da se opet ide na varijantu da predsjednik HDZ-a ujedno ne bude kandidat za premijera? Bilo je to u SDP-u, dakle su to bili nekakvi jalovi pokušaj koji nisu. Mislim, HDZ ipak čeka ti nekakvi novi izbori, jedan član, jedan glas, i tu sad više baš velikog inženjeringa i ne može biti, budući da će biti puno zainteresirani strana, ako ide Stier, ako ide Kovač, recimo, ako ide, ne znam, sad sve jedno ko. Dakle, sigurno će oni paziti da ti izbori više ne budu onako kako su HDZ-ovski izbori prolazili, da se samo zaokružuje i gotovo. Tako da, međutim, mislim da Plenković u ovom trenutku ima puno veći problem vlastitog rejtinga. Dakle, vi imate situaciju da je on sada, da je pao rejting HDZ-u 9%, da građani Hrvatske zaista više nemaju povjerenja u politiku, dakle, da ono sve što je on došao, da proevropski ovo ono, sve to u tih dvije godine zapravo mi nemamo rezultate. Mladi ljudi odlaze dalje. Plenković, dakle, u nemogućnosti da opravda svoju, hajmo reći, vladu koja nije efikasna, prebacuje to na medije, mi smo krivi, mi širimo defetizam, ovo ono. Mislim, hrvatski novinari su toliko nježni prema hrvatskim političarima da toga nema u Europi. Mislim, da imamo takvu situaciju u bilo kojoj europskoj zemlji, možete misliti kako mediji bi razapeli. Dakle, mi smo i dalje nježni prema Plenkoviću, prema HDZ-u i prema SDP-u i prema sve toj politici koja baš i građani sami ocjenjuju i znaju najbolje koji su joj dometi. Dakle,
mi se dalje nismo suočili sa stanjem u zemlji koje je zaista teško. Mislim, kad imate jedan takav odljev mladih ljudi, pa ne odlazite mladi ljudi sam tak, zato što bi više zarađivali vani. Oni sami kažu, odlazimo zbog kaosa u samoj zemlji koju su stvorili sami političari. A tu i Plenković i svi stavljaju glavu u pijesak, kao da se zapravo ništa ne događa, a događa se, jako puno se događa. Završimo ovu temu zapravo s još jednom spekulacijom. To je pozicija predsjednice države. Dakle, znamo, sad smo spominjali ove demografske probleme s kojima ćemo se i sa mojim gostima sljedećim baviti u narednim satima. Međutim, demografija kao jedna točka oko koje se stalno hoška je Pantovčak i Banski dvori. Međutim, mnogi povezuju zapravo predsjedničine akcije kao nekakvu najavu ambicije da u jednom trenutku, kada to budu mogućnosti dozvoljavale, ona dođe na čelo HDZ-a, da ona zapravo ima neke premijerske ambicije, ne više predsjedničke. Koliko je, se vama čini vjerojatna takva jedna vrsta spekulacije? Pa to je recikliranje stare priče. Ako se sjetimo, prije Andreja Plenkovića, u stvari HDZ je tražio, s obzirom da je bio na sudu, da su imali afere, da je bio loš pokušaj Orešković, Karamarko i tako dalje, onda su se govorilo u stvari da bi možda Kolinda Grabar-Kitarović bila idealna za tu poziciju predsjednice HDZ. Mislim da su se okolnosti promijenile, da bi to bilo vrlo teško realizirati i s obzirom na stanje u HDZ-u i s obzirom na to što funkcija predsjednika u Hrvatskoj pokaže u stvari svu jalovost te funkcije. To su ljudi koji budu izabrani direktnim putem, a onda na kraju moraju objašnjavati onima kojima su u predizbornoj kampanji obećavali svašta da oni to u stvari ne mogu napraviti. Ja mislim da je sad jednostavno kod ljudi sazrelo to da od predsjednika države ne očekuju Bog zna što i ne očekuju nikakve rezultate osim na onoj razini da pišete predsjedniku ili predsjednici pa da pokušaju riješiti osobno vaš problem samim pozivom. Vidjeli smo da se tu događa i na sudu da su neki zvali preko ureda predsjednice, odvjetnike i tako dalje. Dakle, tu je jedna prikačena, nakalemljena moć koju neko koristi, netko ne koristi. Sama funkcija je se dezavuirala. Mislim da je predsjednici veći problem to što se boji dogovora SDP-a i HDZ-a da se promijeni prije predsjedničkih izbora cijela ta legislativa i da se predsjednik eventualno bira u Saboru. To isto je jedna tema koja se pojavljuje tu i tamo. Više, za sada više kao neka prijetnja postojećim predsjednicima. Jedna od ovih zapetih puški koja se koristi u političkom životu. Mislim, to je bilo još i u vrijeme Milanovića. Tu Šeks to dosta dugo govori. Dakle, to je nešto što postoji s ove druge strane, ovih koji imaju izvršnu moć, koja postoji kao prijetnja onome na Pantovčaku, ako ne budeš bio dobar ili ako se ne budemo mogli složiti oko puno stvari, uvijek možemo to baciti na stol, jer ona koja ima jedan mandat u pravilu ide i po drugi mandat. Dakle, to je uvijek prijetnja za drugi mandat. Tako da ne vjerujem da u ovom trenutku HDZ uopće razmišlja na način da tako rješava svoj problem. A što se tiče gospodina Brkića, ja se on uvijek prisjetim u stvari moći koju je gospodin Pašalić izvlačio iz same činjenice da je Tuđman najbliži suradnik. U ovom trenutku Brkić to ne izvlači iz činjenice da je suradnik Plenkovića, jer Plenković nema tu poziciju, ali iz činjenice da je on HDZ, on stalno cijelo vrijeme pokazuje ja sam HDZ, a ne Plenković. Jel? Dakle, ako ja budem tako odlučio, onda će tako biti. Na taj način tjera Plenkovića da bude u dobrim odnosima sa njima. Plenković se ne može Brkića riješiti na takav način. S druge strane, tako dugo dok Brkić pokazuje elementarnu lojalnost, a on to pokaže, dakle, on ode i pošalje poruke za onaj dio biračkog tijela koji nije sretan s Plenkovićem, ali nakon toga će uvijek reći to nije protiv premijera. Jel? Dakle, za sad je to pitanje nekakvog hladnog rata između njih dvojice, pri čemu je svatko svjestan da je ovo u ovom trenutku simbioza. Imamo još jedan scenarij koji nije nerealan, može se dogoditi, dakle, da stvarno te velike stranke toliko izgube moć i popularnost da budu prisiljene da idu u neku suradnju te velike koalicije koju često spominjemo, što bi sigurno i Plenković otvorilo ruke da se riješi te svoje stranačke desnice ekstremnije, jače i tvrđe, jer bi onda imao komotni prostor da se dogovara sa SDP-om i da provede neke stvari koje se od njega očekuju. Sada smo spomenuli SDP, to je ujedno naša treća tema, naime Cvjećane Cvate nju u toj stranci. Danas se petero kandidata bori za čelnu poziciju najjače lokalne organizacije, one zagrebačke. I Zagreb, baš kao i neke druge gradove i mjesta, pratila je priča o izbornom inženjeringu, favoriziranju kandidata koji su po volji šefu stranke. Ako pobjedite u Zagrebu, onda ste gore. Kontrolirate stvar, imate moć.
Gadno je u ovom poslu bez moći. Evo, Gordan Maras već jednom izgubio utrku za prvog zagrebačkog SDP-ovca. Sada puše na hladno. Svi kandidati nisu sigurno u istoj poziciji. Jedan kandidat je tu preferiran i to nije dobro. I to umanjuje demokratski standard koji bi trebao biti. Prepoznali smo u tome Denisa Hrestaka sa Srednjaka. Na glasačkom listiću jedinom su dodali titule. Dogodi se, ispravilo se. Protokandidati kažu da igrate prljavo. Pa meni je žao što su oni orijentirali se na negativnu kampanju i mislim da do sada nikome negativna kampanja nije donijela pobjedu, neće ni ovaj put. Moja kampanja ide pod sloganom Srcem za Zagreb, jer mislim da je srce simbol određene energije, emocije koju ja uvijek dajem u svoj posao i koje nudim. Evo. Jeste li vi kandidat od Davora Bernardića? Vidite, takve etiketiranje je upravo dalje produljavanje, dakle, ove politike podjela unutar SDP-a. Znači, tu se dijelimo na naše, na vaše, na mi ili oni i tako dalje. Ja jednostavno u tome ne želim sudjelovati. Imate li onda i veći cilj? Možda za predsjednika SDP-a Hrvatske? Ne. Moj cilj i moj fokus je isključivo na gradu Zagrebu i nemam nikakvih ambicija za državnu razinu. Moja ambicija je 2021. biti kandidat za gradonačelnika grada Zagreba. Mislim da je to jako velika ambicija. To će biti na neki način i kruna moje političke karijere. Znači, tu moje ambicije staju. A tko zna gdje prestaju ambicije Aleksandre Kolarić? Ona zna kako je biti izopćen. Ulazimo u drugi krug. Sigurna sam da će zagrebački SDP-ovci sutra izaći na te izbore i izabrati nadu, izabrati budućnost i izabrati zagrebački SDP sa stavom. I odjuri na paradu ponosa među ljude sa stavom. Gle, tamo je i Davor Bernardić. I on ima stav, ali nije nam ga htio reći. Uz dužno poštovanje preostala dva kandidata, Alen Čičak i Radene Svanulica, nisu stali u ovu priču. Možda iznenade. Što dakle treba SDP-u? Nova lica ili stara ali poboljšana? Možda šaka sa Srednjaka ili lady? Više čelika u svakom slučaju. Ranko Stojanac, N1 Zagreb. Dakle, kao što smo mogli vidjeti, danas se odvijaju izbori za najjaču organizaciju SDP-a u Zagrebačku. Između ovih kandidata nekako su možda medijski najeksponiraniji bili Aleksandar Kolarić i Goran Maras, koji je jednoj zanimljivoj poziciji jer je saborski zastupnik dosta aktivan pa je bio dovoljno prisutan u medijima. Međutim, gospodin Hrestak, koji slovi za favorita Davora Bernardića, je prilično nepoznat javnosti. Dakle, kada se pojavilo njegovo ime, ja moram priznati da nisam znala o kome je riječ. Kako će uopće zapravo neke vaše procjene izgledati današnji izbor i vjerojatno će biti drugog kruga na procjene nekog ko bi mogao zapravo završiti u tom drugom krugu? Pa to će u stvari sve prije svega ovisiti koliko zagrebačke SDP-ovce zanimaju ti izbori i koliko će se njih odazvati. Barata se brojkom od 5000 članova, međutim vidim po društvenim mrežama, troje njih, Čičak, Maras i Kolarić, su bili gosti u Poligrafu, pa su govorili o tome, 2500 oni bi bili jako zadovoljni sa tim brojem, ali vidim po društvenim mrežama procjene članstva, dakle ljudi koji pozivaju jedne druge da izađu i glasaju za te kandidate za koje navijaju, je ako bude 900, bit ćemo sretni. Dakle, to je pitanje u stvari koliko... Ali odraz stanja zapravo je, i u zagrebačkoj organizaciji, koja je dugo zapravo bila zanemarena. Jer ako se sjetimo zagrebačke organizacije prije, to je bila jedna vojska koju je ustrojio Milan Bandić, koja je njemu bila lojalna i ako bi on pucnuo prstima, oni bi izišli na izbore i uopće nije bilo problema. U međuvremenu se dogodilo to što se dogodilo, da dio zagrebačkih SDP-ovaca ni ne zna da im je predsjednik, VD predsjednika, još uvijek Davor Bernardić, da su ljudi zaboravili praktično i da su članovi te stranke, da se mnogi ogranci niti ne okupljaju, onda se pojavio taj problem sa članarinom, ko je platio, nije platio, može li se to vezati uz pravo glasa. Dakle, to je jedan opći kupus koji je nastao, kako bi to rekao Davor Bernardić. Samo mala isprka, čini mi se da je Saša Molan VD predsjednika zagrebačkog, da je, iako kad vi uđete prostorije zagrebačkog SDP-a, sve puno slika Davora Bernardića. To je njegov ured. I on je naravno, znamo kako je on preuzeo to i u stvari i on je bio posljedica tog nekakvog stranačkog inženjeringa, nakon što je Bandić otišao.
Tako da s te strane pitanje je kakav će legitimitet imati predsjednik Zagrebačke organizacije ako odaziv bude jako mali. Mislim, to nije ovoga propisano na taj način, ali činjenica je da je svima u stvari ta situacija donekle nelagodna. Tim prije što sam ja recimo u poligraf zvala gospodina Hrestaka, on je odbio doći, rekao da ostane pri stavu da se sučeljavanja obavljaju unutar stranke, a ne javno, dok je ovo troje naravno se pojavilo i iskoristilo tu priliku da pošalje poruke za koje misli. Nakon toga se recimo pojavi agitiranje za Gordana Marasa na stranici koja se zove Zoki vrati se. Dakle, on koji prigovara da je Hrestak Bernardićev čovjek, a posredno i Bandićev, jer oni misle da je i Bandićev čovjek, pojavi se recimo kod ovih koji i onako cijelo vrijeme govori da je Maras u stvari Milanovićev igrač u toj stranci. Ono što je ovdje čisto i jasno, to je da Bernardiću treba pobjeda njegovog čovjeka u zagrebačkoj organizaciji. S druge strane, ovo troje kandidata koje se uzima relevantnima su jasno rekli da su oni opozicija Bernardiću. Prema tome, to je za Bernardića vrlo neugodna situacija. Onog trenutka kad neko od njih, ako netko od njih pobjedi, on u stvari dobiva u najjačoj SDP-ovoj organizaciji, dobiva protivničku stranu. Koja dobro, će raditi znači, i zapravo protiv u principu njega. U ovom trenutku teško predvidjeti taj drugi krug. Pa ako mogu reći ono što se može čuti, a to je da većina ljudi vjeruje da je to već unaprijed riješeno i da je Hrestak taj koji će pobjediti. Dakle, to čak govore i protukandidati u dobroj mjeri da se radi o šalabahter demokraciji, da se radi o tome da je tu se radila kontrola podataka i dostupnost podacima članova i da oni na neki način, bez obzira na javne istupe u kojima tvrde da će oni pobijediti, više manje su se pomirili s tim da neće pobijediti. Sve drugo bi za njih bilo, ja mislim, iznenađenje s obzirom na način koji se radi, pri čemu su oni naravno napravili svoje timove i pokušavat će do zadnjeg trenutka. Mislim da bi drugi krug bio bolji nego da netko ode u prvom krugu, jer će to pobuditi daljnje sumnje. Bilo bi bolje naprosto da budu dva kruga, iako će vjerojatno u drugom krugu onda izlaznost biti još i manje. Međutim, sad da si spomenula taj izborni inženjering, bilo je tu svega i svačega, podizale su se kaznene prijave što se dogodilo u slučaju slavonsko-požeškog SDP-a. Vrlo je jedna neugodna situacija koja prati cijelu priču. Sad, s obzirom na ovu novo nastalu situaciju, ovo što si ti rekla zapravo pitanje kako će završiti ovi zagrebački izbori, ali međutim, ako ih bude pratila ta priča o namještanju izbora, što to za budućnost SDP-a znači? Hoće li se zapravo ovi sukobi koji tinjaju pa se razbuktaju svako malo zapravo se dodatno produbiti? Priča o SDP-u je zapravo jedna tragikomična priča. Dakle, Hrvatskoj bolno treba jedna stranka ljevice ili recimo drugačija stranka nego što je HDZ, a to SDP zapravo nije. Vi imate situaciju da gotovo živimo u jednopartijskom sustavu. Dakle, sve se vrti oko HDZ-a, SDP više nema nikakvu težinu. S druge strane, imate situaciju da Davora Bernardića više nitko ne uzima ozbiljno. Znate, da kad ste vi političar i šta god kažete, to nema odjeka, to je za jednu stranku katastrofalna situacija. I ja osobno mislim da, bez obzira na animozitete ili ljubav prema Bernardiću, ta stranka dok je on na čelu nema nikakvu perspektivu. Ako vi imate u Zagrebu glasanje 2500 ljudi glasa o šefu zagrebačke organizacije, što kaže Jasmina, prije što je bila jedna moćna organizacija koju su se lomila koplja na državnoj razini, a sad se sta 900.000 ljudi će izaći na te izbore. Dakle, koja je tu snaga? Nikakva. Dakle, SDP ako ne smogne snage i ne nađe nekog svog novog lidera, ne nađe jednu profiliranu osobnu koja će moći predstaviti program, jedan razuman program lijevog spektra ili lijevog centra, kako god hoćete, nema nikakve šanse i on će samo taboriti. Jedina mu je šansa da ga Plenković pozove u neku veliku koaliciju. To je ovaj Ronkov scenarij koji bi on izašao iz SDP-a. Pokušava spriječiti. Da, međutim, kažem, čisto pozicija Davora Bernardića. Dakle, sad se nedavno pojavila opet neka priča da bi se nakon što prođu ovi izbori za šefove lokalnih organizacija moglo se potegnuti pitanje njegove pozicije na čelu SDP-a, da bi zapravo upravo ta neka kritika, taj val zapravo
smjene dolazila odozdola, dakle da bi zapravo same lokalne organizacije mogle potegnuti takvu jednu akciju. Bio je jedan svojevrsni puč na čijem je čelu bio tada Peđa Grbin, to tada nije uspjelo. Međutim, je li se vama čini u ovom trenutku da je zapravo puno teže naći nekog kandidata koji bi barem privremeno do nekih stranačkih izbora vodio SDP-a, da to nije Davor Bernardić? Vjerojatno bi se lakše našlo tog za privremeno nego za trajnu poziciju. U tome je problem u SDP-u. SDP je u rasulu. Ovi izbori koji će biti u županijskim organizacijama bi u stvari trebali pokazati neko raspoloženje tog članstva. Međutim, vidimo da članstvo nije motivirano da na taj način pokaže svoju volju i onda se u stvari i jednoj i drugoj strani daju krivi argumenti. Za Bernardića je to dokaz da ga ne žele zastupnici SDP-a jer su to Milanovići ili ljudi ili da još uvijek ima podršku u članstvu, a ne vole ga, ne znam, članovi, dio članova predsjedništva. Za ovu drugu stranu je to argument da jednostavno ništa se tu ne može napraviti jer je sve to skupa rasuto. SDP je kadrovski devastiran, nije proizveo neku novu generaciju političara. Zoran Milanović je to pokušavao raditi na načinu da su to sve njegovi ljudi kojima će on vjerovati, on je tako to izvlačio. Ti su se ljudi pokazali u stvari nedoraslima čitavom nizu političkih funkcija dok su ih obnašali, a sada su završili u Saboru i u stvari polako dižu ruke i od te političke karijere. S druge strane, njima je na terenu jeziva situacija jer se ogranci raspadaju, jer se ljudi ne sastaju, jer više stvarno niko ni ne zna član te stranke ili nije stranke ili nije, dok jedan dio ljudi se poziva na Iblerov trg, na Bernardića i iz toga crpi neku svoju lokalnu, sitnu, malu moć i vlast, do toga da ne znam, u jednom malom mjestu šef SDP-a je kupio, lokalnog SDP-a kupio Jaguara i stavio na tablice gr, jer se tako Jaguar glasa. Dakle, to je loša poruka ljudima koji su tamo potencijalni birači SDP-a. To samo pokazuje da oni sa politikom u stvari nemaju stvarni dodir sa onim što građani žele. Najnoviji Eurobarometar pokazuje da 72% europskih građana želi nove političke modele. Ni HDZ, ni SDP u stvari ne prate te trendove, pokušavaju spasiti sebe, pa ako to bude velika koalicija, oni će objasniti narodu da je to za njega nužno. Međutim, Europa se mijenja, svijet se mijenja, a mi smo još uvijek u nekakvoj politici početka 20. stoljeća. Kolege, hvala vam puno na današnjem gostovanju u Točki na tjedan. Hvala vama. Mi naravno idemo na kraću stanku. Ponovno ćemo biti uskoro s vama u nastavku emisije. Središnje teme su nam demografija, reforma i pesimizam kojeg vide svi osim premijera. U intervju tjedna gostuje nova pročelnica Gradskog ureda za kulturu Ana Lederer. Ostanite dalje u N1. Jesu li građani pesimistični bez razloga? Gdje smo stigli s reformama? Koji su mogući učinci najavljenog smanjivanja PDV-a za 1%? Analiziramo s Velibirom Mačkićem s Ekonomskog fakulteta u Zagrebu. Doktore Mačkiću, dobar dan i dobrodošli u Točku na tjedan. Dobar dan, hvala na poziv. Je li vas iznenadila ocjena, odnosno kritika koju je premijer uputio ovoga tjedna prema institucijama, komentatorima pa i medijima da širimo bezrazložno pesimizam, da ne ističemo neke pozitivne pomake, učinke, pogotovo na makroekonomskom planu? Je li premijer u pravu, ako pogledamo, javne financije su pod kontrolom, smanjuje se vanjski dug, trošimo koliko imamo? Pa da, ali idemo ovako. Tu su recimo dvije stvari na koje trebamo obratiti pažnju. Prva stvar je, takvu ulogu zapravo nema obično predsjednik vlade, nego ima potpredsjednik ili potpredsjednica za gospodarstvo. Ako se sjećate, to je ono zapravo što je radila i gospođa Dalić, pa prije nje profesor Grčić, a još prije njega je to bio gospodin Polančac. Uvijek su ti potpredsjednici za vladu ti koji su zapravo zaduženi za poticanje optimizma. Iz vrlo jednostavnog razloga. Optimizam utječe na vašu i moju potrošnju, znači to je ona komponenta osobne potrošnje u nacionalnim računima, ali što je još važnije, utječe na investicije koje su jako, jako osjetljive. I ako vi konstantno imate tu priču optimizam, raste broj radnih mjesta, raste nam BDP, onda će poduzetnik primijetiti mogućnost, pa ako sad krenem investirati kroz nekakav ciklus, ja ću te novi proizvod izbaciti na tržište i onda ćemo zaraditi. Jel, to je taj prvi dio te priče. Sad očigledno još možda dok se novi potpredsjednik vlade za gospodarstvo ne uhoda, to radi predsjednik vlade. Druga stvar je, pa predsjednik vlade je političar, jel, on je na tržištu, on nužno pokušava prodati, ajmo to tako to reći, biračkom tijelu rezultate svoje vlade. E sad, koliko mi možemo reći da je to opravdano ili nije opravdano, najvažnija stvar sa mog aspekta je broj zaposlenih. To je ključno. Dakle,
Pustimo broj nezaposlenih, s njime se vrlo lagano može manipulirati. Jel, i način izračuna stope nezaposlenosti je da uzmete broj nezaposlenih kroz radnu snagu. A onda mi lagano manevriramo oko toga kako ćemo definirati tko su nezaposleni. Ali sa zaposlenošću mi sigurno znamo. Dakle, njega računamo kao broj onih koji primaju plaću, to svaki mjesec bi Državni zavod za statistiku trebao imati tu evidenciju i onda ono s čime to uzimamo u obzir je broj radno sposobnih. Znači, svi koji su u Hrvatskoj od 15. do 64. godine. I to je to. To je ključan indikator, jel? A to trenutno još nije dobro. Nije dobro ni to što zapravo imamo usporeni rast BDP-a. Eurostat je izašao sa novim podatkom za prvo tromjesečje. To je nekih mršavih 0,2% što nas opet smješta u to začelje kada su u pitanju zemlje članice Europske unije. S druge strane, isto tako uvoz daleko je snažniji od izvoza. Dakle, to su nekakvi isto statistički podaci koji ne idu u prilog nekakvom optimističnom gledanju na budućnost. Dakle, statistikom se može manipulirati. Absolutno. Međutim, da. Kako preokrenuti taj trend? Tu vidimo da nema pomaka. Pa to je sad, nažalost, ono o čemu smo govorili već prije. Dakle, jednostavno, model rasta, opet se vraćamo na vaše prvo pitanje, da li su to dobri pokazatelji? Pa jesu, ali zagrebite malo po površini pa ćete vidjeti u čemu je problem. Ovo što ste vi sad naveli kao pitanje je upravo problem. Znači, vi rast možete bazirati ili na domaćoj potražnji ili na inozemnoj potražnji. Mi ga baziramo na domaćoj potražnji. Sad, što to znači? To znači da vaša i moja osobna potrošnja generira naš rast, a između ostalog mi ne možemo kupovati samo proizvode koji su proizvedeni u Republici Hrvatskoj. Mi kupujemo one iz inozemstva, pa posljedično nam raste i uvoz. I pazite što smo mi napravili. Mi smo se sada vratili na isti onaj obrazac i model rasta koji smo imali prije izbijanja krize. Znači, mi apsolutno ništa nismo napravili. Ako tome sad dodate još par recentnih stvari koje se nam se događaju u zadnjih godinu dana, nije čudno da je razina povjerenja, razina optimizma na tako niskim granama. Jednostavno, naš ekonomski rast je jako krhak. Jel, ako se sjetite, o Irskoj su pričali prije nekih tako 15-20 godina kao keltskom tigru. Hrvatska je onda neka vrsta jadranskog tigrića koji stalno pokušava rasti i nikako ne može rasti. Jednostavno zato što model rasta nije isti. Naš model rasta bi trebao biti onaj koji se bazira na izvozu, bazira se na investicijama. Naš model rasta uporno iznova se bazira na potrošnji, bilo osobne potrošnje stanovništva ili države. To jednostavno nije dobro. To nije dugoročno održiva stopa rasta i zbog toga imate tu situaciju da svake godine projekcija našeg rasta je sve slabija i slabija. Jednostavno, mi ne radimo ništa da potiknemo ono što ekonomisti zovu potencijalnu stopu rasta. Znači, maksimalno održivu stopu rasta. Vi to ne možete potaknuti osobnom potrošnjom. To jednostavno ne ide. Ali se tako svako malo zadužujemo kako bi refinancirali postojeće dugove. Uh-huh. Dakle, na naplatu u srpnju stiže jedna takva tranša. Međutim, ministar financija zadužio se za 750 milijuna eura sa dosta povoljnom kamatom. Premijer ističe da je to jedan veliki uspjeh, da su investitori bili zainteresirani za te obveznice. Međutim, da vratimo priču na početak, zbog čega svako takvo zaduženje se smatra velikim uspjehom kad se zapravo, kažem, refinanciraju postojeći dugovi, uh-huh. što je okej. Premijer ističe da su se tu upravo na tim kamatama i desetogodišnjem razdoblju na kojem se diže ovaj kredit velike uštede mogu isto postići. On priča o nekakvih 250 milijuna eura u desetogodišnjem razdoblju. Da, točno. Sigurno je zapravo da ćemo mi pronaći način na koji potrošiti taj novac koji ćemo sad uštediti od refinanciranja. Isto kao što je činjenica, mi konstantno refinanciramo naš dug. To zapravo većina država radi. Poanta je u što se taj dug ulaže. Ako mi dug ulažemo da bi izvršili nekakva tekuća plaćanja, onda prelijevamo i šupljeg u prazno, kao što svi znamo. Ali ako s druge strane taj dug je bio korišten zapravo u povećanje proizvodnih kapaciteta države, onda je to dobra stvar. Zapravo samo da tu skratimo. Ako se država uspije refinancirati trenutno po nižim stopama nego što je bilo originalno zaduženje, to je sjajno i to uvijek treba pozdraviti. Ono što mi trebamo tražiti uvijek iznova i pitati je gdje je taj novac ide, u što se troši, jednostavno trebamo tražiti transparentno. Transparentno trošenje novaca, tako da zapravo vidimo gdje on ide. Nije problem nikada u dugu. Mi ekonomisti ćemo se rijetko složiti oko nekakvih stvari. Ali dug sam po sebi nije problematičan. Ono što mi uvijek gledamo je kako povećati proizvodnju, ponovno se vraćamo to, kako povećati broj zaposlenih. Ako ćemo se privremeno zadužiti da to postignemo, nema problema. Tako i onako ono što ste vi rekli u vašim pitanjima, da nam udio duga u BDP-u pada. Pa to je logično ako nam BDP raste.
Znači, uvijek je važno to. Da li ćemo ga upotrijebiti za rast BDP-a? Jasno. Premijer je isto tako ovo zaduženje povezao sa ulaskom u eurozonu. Rekao je kada budemo u eurozoni da će zapravo ta zaduženja donijeti još veće uštede. S druge strane, guverner je također, čini mi se, jučer najavio da se već vode neki preliminarni razgovori s europskim kolegama oko ulaska u taj tečajni mehanizam. Mm-hmm. Dakle, euro u svakom slučaju pred vratima. Nekako cijela ta kampanja oko uvođenja eura je dosta intenzivna od početka godine pogotovo. Trebali žuriti u euro, ispunili smo dosta tih kriterija, međutim, je li priča baš tako jednostavna? A mislim da nije. Dakle, činjenica da mi moramo ući u eurozonu, to smo potpisali ulaskom u Europsku uniju. Ali ovako, ulaskom u europski tečajni mehanizam nije propisano koliko dugo mi u njemu trebamo biti. Prije toga je potrebno zapravo otvoriti jednu široku debatu oko prednostima i troškovima članstva u EU. Narodna banka je to pokrenula, ali bojim se da je ostalo samo zapravo na istraživanjima zaposlenika Hrvatske narodne banke. Nije se otvorila nekakva šira javna rasprava. Vjerujem da bi, recimo, to bi vlada mogla potaknuti. Angažirati istraživača s ekonomskog instituta, ekonomskih fakulteta, da zapravo dobijemo jednu i drugu stranu te priče opet, da ponovno transparentno raspravljamo o tome. Zašto? Ono što mi znamo je sljedeće. Zemlje sa relativno fiksnim deviznim tečajem i zemlje koje su relativno više zadužene, oni sigurno imaju koristi od članstva u Europskoj monetarnoj uniji. Hrvatska spada i u jedan i u drugi kamp. E sad, u čemu je onda problem? Pa problem je u tome što Europska monetarna unija je zapravo nezavršen projekt. Ona nije optimalno valutno područje. Dakle, mi ćemo se naći u nekoj situaciji u kojoj monetarna politika koja se provodi u Frankfurtu treba jednako djelovati na Nizozemsku i na Hrvatsku. Bez obzira što, na primjer, će Nizozemska imati dugogodišnje stope rasta pozitivne oko 3%, a Hrvatska će se nalaziti negdje plus minus oko nula. E to sad onda nije, tu je sad kako ćemo to riješiti. Pa vrlo vjerojatno je, jedno od rješenja je centralna fiskalna vlast. Daću vam jedan dobar primjer. U toj raspravi koju je organizirala centralna banka, kolegica sa instituta Broz je zapravo postavila jedno jako dobro pitanje. Pa nitko se ne pita da li su Slavonija i Dalmacija, odnosno Slavonija i Istra, optimalno valutno područje, a koriste istu valutu, kunu. Pa dobro, u čemu je onda kvaka? Zato što imate centralnu fiskalnu vlast u Zagrebu, koja će vam onda, kad vidi te probleme, pokušati nešto napraviti sa tom Slavonijom. Dati možda nekakve poticaje, možda sniziti određene poreze, ulagati u infrastrukturu tamo. Jednostavno, ekonomisti će vam reći da će poticaje da odete tamo i da otvorite poslovanje. Ok, mi to možemo raditi sad u Hrvatskoj, uspješno, neuspješno možemo pričati, ali da li to možemo raditi u Europskoj monetarnoj uniji? Ne ako imate samo centralnu monetarnu bez centralne fiskalne vlasti. To je jedno od pitanja koje se moramo pitati. Dalje, tu imamo čitav niz rasprava koje se događaju u Češkoj i Poljskoj oko toga zašto bi građani Češke, građani Poljske morali pomoći zemljama juga. Mi čitav niz tih pitanja nismo još otvorili. Mislim da ako ponovno brzamo sa nekakvim odlukama, da ćemo se kasnije dovesti do toga, joj, pa o ovome nismo raspravljali. Ajmo rađe sad raspraviti na početku. Jel, vidjeti sve pluseve, minuse i pažljivo odvagnuti. Dobro, vjerojatno će biti vremena za to. To nije nešto što ćemo krenuti sutra, ali svakako jedna vrsta javne rasprave je potrebna i čini mi se da postoji u prostoru, novinari također propituju tu temu. Ono što je također najavio ministar financija jest porezna rasterećenja koja bi do jeseni trebala biti u Saboru. Međutim, sad mi ne znamo na koju grupaciju, na točno što će se odnositi ta porezna rasterećenja. S druge strane, premijer je nedavno izjavio da ponovio je zapravo ono obećanje HDZ-a i njihovog programa, smanjivanje PDV-a od 1%. Sad pitanje je koji su točno učinci koji bi osjetili s jedne strane poduzetnici, dakle poslodavci, s druge strane sami građani. Što konkretno bi, kako bi se odrazilo to smanjivanje PDV-a? Koji su stvarni učinci takvog poteza? Ovako, kod PDV-a imamo nekoliko stvari. Prvo, on je apsolutno najregresivniji porez koji imamo. Znači, to je porez koji više pogađa najsiromašnije članove našeg društva. I ono što znamo teorijski, ako bi se ta stopa smanjila, njima bi bilo bolje. A budući da je Hrvatska ustavno socijalna država, to je nešto čemu bi trebalo zaista razmisliti. Sad, to je u teoriji. Drugi problem je taj takozvani efekt zupčanika. Činjenica da ako, na primjer, vi ste predsjednik vlade, odnosno predsjednica vlade, vi to smanjite, a ja sam poduzetnik, ja mogu reći, ok, smanjit ću cijenu za toliko, ali naravno mogu reći, ne, cijena će ostati toliko, pa će to ići u moju maržu.
ćemo ih dobiti. To ne znamo, to je taj problem. Drugi problem sa PDV-om je da je PDV zapravo zbog naše upitne sklonosti poreznoj disciplini način na koji država najviše prikuplja poreznih prihoda. Ne samo od nas, to je vrlo važno. Ona prikuplja zapravo od svih naših gostiju koji dolaze tokom ljetne sezone. I sad, smanjujući taj PDV, kako ćemo utjecati na prihode državnog proračuna? Vi naravno možete smanjiti taj PDV, uračunati gubitak u poreznim prihodima, ali vi onda s druge strane morate to negdje nadoknaditi. A tu dolazimo do problema da je struktura hrvatskog, odnosno da je hrvatski porezni sistem zapravo napravljen tako da je on potrošan. Vi zapravo ne obuhvaćate sve izvore prihoda. Znači, na primjer, mi nemamo porez na imovinu. Jel? I to je nešto čemu bi trebalo razmišljati. Mi jednostavno, naš porezni sustav je zapravo ovako, kao piramida. Ima jedan uski dio, umjesto da ga raširimo, da zapravo djelujemo što je moguće više u principu pravednosti. Da li će se od toga napraviti nešto? Ne znamo. Jel, imamo iskustva sa uvođenjem poreza na imovinu koja baš i nisu tako dobra, pa sad što će se dogoditi nakon jeseni, ćemo vidjeti. U pravilu zapravo mi sad ovdje najviše u ovom dijelu godine kada nam je turistička sezona prikupljamo poreznih sredstava i tu će vrlo vjerojatno ministar financija vidjeti koliko može gdje ispustiti. Ali... Jasno. Međutim, mi smo sad već u lipnju. Vidite li vi negdje na pomolu reforme o kojima svi pričaju? Ministri tvrde i neki dan pred vladom da je to ide se punim mahom. Međutim, reforme ne vidimo i ne osjećamo. U čemu je problem? I je li to jedan od razloga zbog čega su ljudi zapravo pesimistični? Vidimo i zapravo, ovog tjedan smo zapravo bili bombardirani s nekoliko istraživanja koje pokazuju upravo razloge zbog čega ljudi na puštaju Hrvatsku. Dakle, unatoč ovim nekim dobrim makroekonomskim pokazateljima, kada se to svede na običan život jednog običnog građanina, onda su efekti i učinci vrlo, vrlo mali, gotovo nevidljivi. Točno, točno. Sve što ste rekli, stoji. Da li će reforme biti, ako ih nema u lipnju, vrlo vjerojatno ih neće biti ni u procentu. Reforme su proces koji treba dobro i pažljivo osmisliti i pripremiti. Ono što im pogoduje im politička stabilnost. To je vrlo vjerojatno razlog zašto ih nema ovdje tu. Znači, ako vi niste sigurni da će vlada koja je trenutno obnaša vlast biti tu do kraja godine, onda naravno nema ni potica da krenete u takve procese. Plus, reforme su dosta nezgodne, zato što one u kratkom roku generiraju gubitnike. A tek u dugom roku ili u srednjem roku vi možete vidjeti pobjednike od tih reformi. Dakle, tu je i taj problem, vremenske dimenzije. Dodatno, u literaturi o političkoj ekonomiji i reformi vi imate činjenicu, empirijsku i teorijsku, da zapravo koalicijske vlade su one koje najrijeđe ili gotovo nikada reforme ne provode. Znači, da bi proveli reformu... To sad zvuči opet pesimistično, jer vidimo da nekoj budućnosti koalicijske vlade će dominirati i gotovo je nemoguće da imamo zapravo jednoobraznu vladu ili jednu stranu. Dobro, je, to je istina, ali znači, ja mogu reći da ekonomija je sumorna znanost kao takva, pa rijetko ćete čuti nešto pozitivno. Ali zaista ono što znamo, kad vi zapravo gledate tu literaturu političke ekonomije i reformi, onda vidite zapravo da imate nekoliko okidača za reforme. Jedan od okidača vam je status quo. Znači, održavamo ga dok jedna od grupa ne shvati zapravo da su troškovi odgađanja reformi puno veći od zaista provođenja reformi. Pa čak i u koalicijskoj vladi, ako dođemo u jednom do tog trenutka, reforme će se napraviti. Druga je ova priča o koalicijskim vladama. I treća je zapravo situacija, kako bi to možda najbolje objasnili, rata iscrpljivanja. Bez obzira kako to bilo, jel? Bez obzira kakve bile podijeljene karte, u jednom trenutku netko će odustati. Reforma će se morati provesti. Dobro, moramo li mi dosegnuti što se plastično kaže dno da bi se preokrenuo cijeli jedan trend i paradigma upravljanja državom i provođenjem reformi, jer kažem, to je nešto što zapravo društvo nije osjetilo do sada, vlade su se mijenjale, međutim od ovih poznatih reformi, u ostalom vidimo i upozorenja koja dolaze od Europske komisije, preporuke koje se ne ispunjavaju, da te reforme do sada nije provela ni jedna vlada. Uporno to ponavljaju poslodavci. Dakle, nije da ne postoji svijest o tome da je to nužno, međutim, doista ni jedna vlada se nije uhvatila s time u koštac. Točno, da. Naše iskustva zapravo sa modelom tržišne ekonomije, modelom kapitalizma u Hrvatskoj potvrđuju da da. Da zapravo mi reformiramo ili kada voda dođe do grla, ili reformiramo pod vanjskim pritiskom. Uvijek je to vrsta nekog normativnog optimizma. Mi nešto donesemo i mislimo da će se odjednom sada sve pokrenuti ili da će sve početi funkcionirati kako treba. Nažalost, tome nije tako.
mi jednostavno smo kao društvo, odnosno javne institucije su slabi reformatori. Mi slabo prihvaćamo reforme, imamo institucionalnu zapuštenost na svim razinama. Zapravo, kad vi pogledate naš track record sa 28 godina, onda ćete vidjeti da je Hrvatska slab reformator. Upravo zbog toga što je bila slab reformator, on je na kraju tranzicijski gubitnik. Čuje treće najbogatije zemlje, mi smo postali treća najsiromašnija zemlja ako promatramo ovih 11 postsocijalističkih zemalja članica EU. I zapravo smo završili sa državom koja je nominalno velika, velike s obzirom njezin udio BDP-u, ali istodobno jako slaba. To je sad opet paradigmatski primjer slučaja Agrokora, jel, i modela ortačkog kapitalizma koji smo stvorili. Mi smo ono što je zapravo možda i najtočniji opis naše situacije. Ako vi promatrate naše društvo, politekonomski, možete ga grupirati u 4 skupine. Imate centralnu skupinu, to su političari. Imate organizirane interesne skupine, što primjer udruge poslodavaca, sindikati i sl. Onda imate responsivne interesne skupine koje nisu stalno organizirane, ali tu su kada ih bocnete i prozovete. Naprimjer, to bi bili udruge ratnih veterana, udruge poljoprivrednika i slično. I na kraju 4. skupina su one neorganizirane inertne skupine. Naprimjer, nezaposleni. E sad, te 4 skupine u biti vam sjede za stolom uvijek i dogovaraju se. Poduzeti reformu, ne poduzeti reformu, što s ovim i što s onim. Ključna stvar je da sve 4 ne moraju biti nužno za stolom. Bitno je da su 3 za stolom. I kada se one dogovore, onda ćete postići politekonomsku ravnotežu. Imaćete s jedne strane legitimnost poretka i akumulaciju kapitala. Ono što se u Hrvatskoj dogodilo, prve 3 skupine su se sjele i dogovorile. I one su shvatile da zapravo imaju i legitimnost i akumulaciju kapitala bez potrebe za reformama. De facto, u Hrvatskoj paradoksalno, oni koji su dobro prošli su oni koji koče reforme. I to je to. U suprotnom, vi bi se zaista zapitali kako od 3. najbogatije zemlje koja ulazi u proces transformacije mi dođemo do 3. najsiromašnije, apsolutno se niko ništa ne pita. Zato što ova 4. skupina, ona je možda najbrojnija, ali su veze među njima najslabije. I to je ono što zapravo teorija javnog izbora nam govori. Ta skupina najmanje utječe na reformske procese. I to je možda sa politoekonomskog kuta objašnjenje zašto smo tu gdje jesmo i, nažalost, zašto nas tako sumorna sadašnjost i budućnost očekuje. Spomenuli ste Agrokor. Vladi često znaju isticati da je jedan od značajnijih reformskih paketa zapravo i sam Agrokor, odnosno proces restrukturiranja koji je pri završetku. Iako zapravo sad postoje te velike dvojbe hoće li se stići taj magični 10. srpanj. Vidimo da su sad izašli podaci o vrijednostima kompanija unutar koncerna. Dakle, vrijednost svih kompanija je gotovo, čini mi se, 3 puta manja od samog duga, što će to značiti zapravo za otpis dugova i zapravo za daljnji proces? Ma najtočniji odgovor koji vam mogu reći da ne znam, ali mislim da taj odgovor će vam reći većina građana Hrvatske koje ćete pitati, a ponovno to je vrlo, vrlo vjerojatno i pravi problem. Proces je trebao biti izuzetno transparentan, on je sve samo netransparentan. Počevši od donošenja zakona, počevši od svega onoga što se događalo u parlamentu, do izlaska prvog izvanrednog povjerenika, odlaska potpredsjednice vlade, pa sad je do ovih zadnjih faza, jel, gdje vidimo zapravo u jednom trenutku se najavi sve dobro, postigli smo sporazum, pa onda pojedine strane, pojedine kompanije se javaju i kažu ne, nismo postigli ništa. Sad ako se mogu vratiti na ono vaše prvo pitanje, zašto ta razina pesimizma? A kada se čitav taj proces događao? Koncern Agrokor je zapravo arhetipski primjer ortačkog kapitalizma u Hrvatskoj. I imali smo situaciju, ok, politika mu je pomogla da nastane, politika mu je zatvorila vrata, okrenula leđa i sad se to mijenja. I onda u jednom trenutku predsjednik vlade u ljeto izlazi sa izjavom, ovo će značiti prekretnicu. Znači, nakon ovog, hrvatski model kapitalizma počinje funkcionirati onako kako treba, na tržišnim principima. Da se to zaista tako potvrdilo i nastavilo, ja sam uvjeren da velika većina ljudi koji odlaze vrlo vjerojatno i ne bi otišla. Zašto? Zato što taj model funkcioniranja po kojem je Agrokor funkcionirao je nešto s čime ste se vi konstantno susretali. Znači, od toga da, na primjer, na tržištu kapitala ne možete dobiti financiranje vašeg dobrog poduzetničkog projekta, zato što, ne znam, nemate dobar kolateral, iako imate dobru ideju, a netko drugi to može, zahvaljujući političkim vezama ili bliskosti networkingu koje je napravio. Prvi primjer. Činjenica da ne vrijede jednako pravila za sve. Drugi primjer. Činjenica da zapravo da vam nije dovoljno vlastito ulaganje u znanje, vaš ljudski kapital, obrazovanje, da dobijete posao, da uspijete posao, nego ponovno vam treba što? Bliska veza sa političkim poslovnim elitama. To su sve stvari koje vas smetaju. I u trenutku kada je čitava kriza puknula, imali smo 2 smjera. Ili ćemo zaista preokrenuti,
i krenuti putem zapravo kojim smo trebali ići od samog starta, ali nismo, ili ćemo nastaviti dobro utabanim stazama. Činjenica je da sam proces nije dobar. Ovo sve što smo vidjeli, što se događa, zapravo potvrđuje da ponovno imate veliku moć diskrecije unutar samog procesa, da mi kao javnost ne znamo ništa što se u njemu događa, da o restrukturiranju, ako čak i postoji unutar čitavog koncerna, mi ponovno ne znamo apsolutno ništa, a uvijek nam visi taj nekakav mač nad glavom da bilo koja tužba koja i bude donešena, da se može u nekom trenutku sručiti na državni proračun. Jednostavno, uvijek se vraćamo na istu stvar. Da bi stvari promijenili, mi trebamo određenu razinu transparentnosti. Ako nemate transparentnost, onda zapravo je sasvim logično pitanje, pa zašto nam treba takva vlada? Zašto nam treba takva država? Pardon, ne vlada. Zašto nam treba tako velika država sa tako velikim uplivom u ekonomiji? Znači, na takvo pitanje zašto nam treba tako velika država, vi morate odgovoriti sa transparentnošću i reći, evo, pogledajte sve što mi radimo. Ako to ne date, onda je sjekira. Ali vrlo vjerojatno da su oni zahtjevi za manjom državom. Jasno. Zanimljiv je ovaj podatak koji je također iznijet ovaj tjedan što se tiče samo Konzuma. Što se tiče procjene vrijednosti, Konzum je, što je neke iznenadilo, na četvrtom mjestu. Dakle, najveći trgovački lanac završio po vrijednosti na četvrtom mjestu. Međutim, zanimljivo je da su zapravo ovaj tjedan, kao što sam već rekla, svim radnicima Konzuma isplaćeni regresi u iznosu od 1200 kuna, da je povećana plaća za gotovo 2000 ljudi za 6%, da oni dalje traže radnike. Dakle, kako vi tumačite zapravo te podatke koji su, kažem, iznijeti u javnost što se tiče samo Konzum? No, to je sjajno odreda sve, pogotovo ova činjenica zapravo da su potrebni novi radnici i da su plaće rasle. Vjerujem da bi to, opet bez punih podataka, to je teško za znat, vjerujem da je to zapravo pokušaj pozicioniranja Konzuma i kao zapravo poželjnog poslodavca u dizanju vrijednosti brenda. Nadam se da je to i signal zapravo budućim vlasnicima da uvijek je problem u toj priči sa Konzumom bio, u priči sa Agrokorom je bila maloprodaja koja je generirala te gubitke zajedno sa sektorom poljoprivredne. Nadam se da su ovi podaci sad koje ste vi iznijeli, da, osim što su točni i što bi bilo sjajno, su vrlo vjerojatno nekakav impuls prema potencijalnim, odnosno budućim vlasnicima, da bi im se dalo do znanja, evo zaista neke stvari su se promijenile, poslujemo sve bolje i bolje. Činjenica je da je Konzum zapravo bio dominantno poduzeće na tržištu maloprodaje. Da je ono bilo to koje je i postavljalo cijene, manje više pa su se drugi posložili u redu i s obzirom na Konzum korigirali svoje cijene i zapravo da je Konzum bio taj koji je u svom asortimanu imao najviše domaćih proizvoda od domaćih poduzeća. To je bila ona njihova poznata krilatica od polja do stola. Sad, sve ovo tu može ići zapravo u tom smjeru. Konzum nam je potreban, ne samo da je potreban, nego Konzum dobro posluje i funkcionira. Vidite, možemo isplatiti i više plaće, možemo i zapravo zaposliti i potrebni su nam novi radnici. Tako da se nadam da su to oni pozitivni signali. Doktore Mačkiću, hvala vam na ovoj analizi. Hvala vam.